Dragi gledoci i slušalci, dobrodošli u novu epizodu podcasta Biznis Priče. Ja sam vaš domaćin Vladimir Stanković. Za vas koji imate biznis na Instagramu ili planirate o pokretanju istog, izašla je nova verzija najprodavanijeg Instagram kursa Sve tajne Instagram marketinga 2.0. Prethodnu verziju kursa pohađalo preko 400 polaznika, različitih industrija od fitnessa, prodaje, građevine. Napravili smo odlične rezultate, a sa ovom verzijom planiramo da napravimo još veće rezultate. Zato što smo radili kurs na iskustvima polaznika iz prakse i saveti mogu odmah da se primene na profilu i da dođete do rezultata. Znači, napravili smo sistem koji je primenjiv na svim profilima. Link za prijave je u opisu ovog profila, a za vas koji kliknete na taj link imate specijalan popust za pratioce Biznis Priča. Danas u gostima imam čoveka koji se spominjao u 13. epizodi gdje je Dimitrije Ostojić pričao o mentoru koji mu je mnogo pomogao da unapredi biznis. Ukratko, ima mnogo trenera za uspeh, a mislim da postoji samo jedan trener za neuspeh ili ti fail coach. To je Miha Matlievski. Miha je napustio školu da bi postao preduzetnik. I išlo mu je odlično, napravio nekoliko milionskih biznisa, sve dok nije došla 2009. godina i finansijska kriza i on je preko noći zapao u dug od 5 miliona evra. Tada je razmišljao o svemu, čak i da izvrši samoubistvo, upao u depresiju, ali došao je taj aha moment gde je spoznao da na tim greškama treba da se uči i te greške nije loše ni da se ponavljaju ako se iz njih nešto uči. Miha se brzo izvadio iz tog duga, napravio nove biznise, danas podučava biznismene, startupe, organizacije kako da povećaju svoj prihod, kako da napreduju, još mnogo stvari. Miha je iz Slovenije, tako da ako upadne neki anglicizam nemojte da zamjerite. Miho, mislim da sam dosta pričao, dobrodošao. Hvala. Evo, kako vi kažete, dobro vas našao, je li tako? Bolje vas našao. Eto, baš hvala na pozivu i drago mi je eto da smo se i uživo upoznali. I samo jedna malka ispravka. Da, ti si rekao 5 miliona evra, u evrima je bilo 3,7 miliona evra, ali pošto ja najviše radim sa Amerikancima i najviše gostujem na američkim podcastovima i to, onda sam ja to sve prekaukulisao u dolare, tako da je oko 5 miliona dolara, a oko 3,7 miliona evra je to tad bilo u 2009. Znači, to je ta konverzija. Kako je došlo do toga? Ajmo prvo da krenemo od tog starta. Ti si napustio školu da bi bio preduzetnik, je li tako? Ne, ja sam napustio školu jer sam bio len i nekako nismo imali najlepši odnos sa profesorkom italijanskog, a bila je ona jedina na celoj školi i ja sam pao u 3. godini srednje škole zbog tog italijanskog i ja sam znao ako ponavljam, opet će mi ona biti profesorka. I nije bilo tu da ja nisam znao italijanski da pričam, nego još danas lepo pričam, ali tu je bilo više ja len, a ona to nije volala, onda nekako me je uzela na, Slovenci kažemo da te uzmu na piku, i znao sam da to neće biti ništa, a moj otac tad imao firmu i meni se to sviđalo, znaš, ono, on na aerodromima, te letiš ovde, te ručki, te ovo, te ono. Ja sam video onaj divni deo, znaš, kako ću ja to lepo, mislim, vidi se da volim da jedem, kako ću ja to po tim ručkićima i po avionima i ovo i ono i on kaže pa dođi kod mene da radiš i meni nije bilo potrebno ni sekund da odlučim, da kažem ma vidi škola, idemo. Toblerone i ručkovi. Da, Toblerone. Mislim, još danas, svi koji me znaju, i ovde ovi novi kolegi iz Novog Sada, kogod gde putuje, uvek si iz aerodroma, svi mi donesu bar jedan onaj veliki Toblerone, mislim, ali sad su mi baš došli malo već do ovde. Sad su mnogo putovali, pa sam dobio nekoliko tih Toblerona i ne mogu više. Ne može se postigiti. To je taj dobar deo preduzetništva. I šta, završio si to, ajmo kod oca da radim u firmi. I ništa, to je prvo počelo biti sin po zanimanju. Moj otac mene jako voleo, mama, ja, mislim, ja sam živeo onaj milenijski childhood, detinjstvo. Četiri, znači deda, baba, mama i tata, svi živeli za mene. Sin jedinac, jel da? Sin jedinac, još to kad je bila Jugoslavija, kad su svi nosili, znaš, ono neke patike tu iz Jugoslavije, oni su meni kupovali Nike, šta ja znam šta, išli u Trst, išli u Klagenfurt, kupovali mi stvari, tako da ja sam stvarno živeo jedno predivno detinjstvo koje me ni malkice nije pripremilo na realan život. Ja nisam znao da pokosim travu, da zamenim žarolju ili bilo šta, ništa nisam znao u životu. Ja sam prvo bio sim po zanimanju, njega sam malo vozio okolo, jako sam voleo networkovati, jako sam voleo prodaju, mislim ne prodaju, samo prodaju, nego taj odnos sa ljudima, tako da tu sam se malo video. Jako sam volio sa kompjuterima smišljati svake 2 dana no template i otprilike to je bio moj život u toj firmi, ali onda, znaš kako, svaka stvar, svemu lepome jednom kraj i on je preko noći dobio ovog raka pankrijasa, ko Steve Jobs, i za 3 nedelje je umro i tu nije bilo nikakvog prenosa znanja ili bilo čega. I to je bilo 2003. godine, ja sam se probudio u realan život, evo mi firma, vodi firmu, snalazi se, ja nisam imao pojma ni o vođenju, ni o financijama, ni o radu sa radnicima i naravno, mislim, to je samo išlo ovako dole. I onda sam imao sreću, ja sam dosta puta u životu imao sreću, našao neke ljude koji su mi pomogli, koji su ušli u firmu, i dodali tu neku strukturu, a meni su videli da sam jako dobar u tim networkinga, prodajima i tim stvarima i ja sam krenuo to da radim i tu je polako sve kretalo gore, gore, gore i onda ja, ono, pravi entrepreneur, znaš, ono, ogromne ideje u životu, ništa, još jedna firma, pa još jedna, pa još jedna i tako par nekih firmi napravio, ali kreten, nisam ja ništa naučio o tim, znaš, kako se stvarno vodi firmu. Ja sam se fokusirao na svoju prodaju. I sad, meni je to išlo jako dobro, kao što si ti rekao, mislim, napravio sam nekoliko miliona. A čekaj, su to bile real estate firme ili? Jedna je bila real estate, jedna je bila u energetici, jedna je bila u projektiranju projekta, izvođenju nekih projekata i tako. Tako da različite stvari, jer ja sam uvek svugde vidim prilike, svugde vidim neke probleme koje se mogu rešiti. Tako da ja još danas izađem s psima u šetnju i dođem nazad sa 3 ideje biznisa. Tako da ono što sam hteo da kažem je, ja nisam ništa naučio tad o postavljanju nekih zdravih, pravih temelja koji nisu samo marketing i prodaja, nego i mnogo više stvari u firmi. I šta se desilo? To je bilo 2005. 2006. 2007. Ne znam kako je bila ta situacija u Srbiji, ali u Evropi tada je bilo bum, mislim sve je išlo samo gore. Nekretnine, šta god si izgradio, sve se je prodalo. Ljudi su kupovali, kredita je bilo koliko hoćeš. Ti ako si bio malo preduzetnik, išao si ulicom pored banke, banka je bacala u tebe pare, samo da uzmeš kredit da nešto uradiš. I sad, moja ona ludost, znači, ja nisam shvatio da su neki makroekonomski situacija jako povoljna, jer ti možeš gurati sa marketingom i prodajom dosta dugo, pogotovo u jako povoljnim situacijama, ali problem je bio onda kad je došla ona kriza. Sad 2008. u Americi, onda je to došlo 2009. u Evropu, u Sloveniju, i ja skroz nespreman, a ti kad su te krize, tebi tad treba, ne znam, dobar cash flow, tebi treba neki onaj cushion nekih financija sa strane, ti moraš da znaš da nekad ti pivotiraš, da se prilagodiš, da ovo, da ono, a mene je, ja ko da sam bio ono go, tako došlo ono, ja uvek kažem da su moje firme bile tada kao ova prva kuća, kako je ona, 3 prasića i vuk. Od slame. Da, kao ona prva od slame i taj vuk krize koji je došao, kad je on malo duvnuo, to je bio domino efekt. I to je bio onda decembar 2009. ponedeljak, 7. decembar, U 9 ujutro kad je krenula banka da radi, jedna od mojih firmi je bila u nekretninama i to je jedan jako velik projekat blizu Ljubljane. Oni me nazovu i kažu ništa, stvari su se promenile, jer ja kad sam krenuo taj projekat, meni je izašlo oko 1850 evra po kvadratnom metru moja nabavna cena. Znači od parcele do projektiranja, do izvođenja, sve, mene bi otprilike 1850 u proseku po kvadratu to izašlo tada. A prodajne cene su bile od 2400 pa napred, 2400 za velike stanove, pa onda mislim da čak do nekih 2800-900 po kvadratu za garsonjere. I to se onda promenulo da su cene pale na oko 1500. Znači ja bi na svakom kvadratu 350, ako ne i više minusa napravio. I banka je rekla stop. Oni su imali od svih mojih firmi potpisane te i menice i garancije od mene lično i oni su samo krenuli to, unaučili i meni su u jednom danu pale sve firme i to je bilo sve otprilike nekih, sad opet u dolarima, oko 15 miliona dolara je bio taj neki net worth svega toga. I moj i sve te moje firme i sve to što smo imali. A kredita je bilo malo više i onda od tu izlazi onih 3,7 miliona. Mada oni su kredit poplatili. Šta se desilo je to da kad su oni stavili te... U Sloveniji imaš menicu i zadolžnicu. Menicu kad staviš na banku, ako nemaš na računu, oni vrate menicu onome koje je poslao. A zadolžnica je jedan drug instrument gde to ti je kao blokada računa i ona stoji na njemu i poplaćuje se. I kako su meni dolazila plaćanja od kupca na drugim firmama, to je sve išlo ka banki. I ajde da bi bio dužan jednoj banki. Banka velika, pa se ne sekiraš toliko, nego šta, meni se je sasvim suprotno desilo, ja sam imao osjećaj da dugujem pola Slovenije pare, mislim nije da je Slovenija jako velika, ali takav je bio osjećaj da pola Slovenije, ja nisam mogao zaposlenima, znaš ono gde ti se, ajde banka, pa neće ti raspasti srce, mislim snaći će se banka nekako, ali to ljudi koji su radili za tebe, koji znaš da ono, znači, nemaju oni neki lager pa da mogu lagano pola godine da prežive i tako nešto, imaju porodice. To je bilo na emotivnom nivou, jer ja nisam nikad ušao, znaš, imaš ti u Sloveniji si imao te neke građevinske barone ala Hilda Taušak i tako dalje, koji su namjerno, mislim, ono, Hilda Taušak je pola Bosne potopila sa tim svojim stvarima, ali to je bilo i namjerno i sve to. A ja sam stvarno ušao ono sa srcem u sve te priče i sa svim najboljim namerama da za sve bude dobro. I to emotivno je bilo jako teško, znaš, ne samo da sam sebe sjebao, nego, znaš, toliko nekih i porodica i firmi koji su zavisile od tebe i jedno i drugo i to je onda jako ubrzalo sve te oko mentalnog zdravlja, depresije, anksioznosti, povukao sam se skroz u sebe, pa onda sam se i razveo, pa mislim, ne samo što sam izgubio sve što sam imao, nešto sam još ostao dužan, nego ja sam osjećao sasvim sam. Znaš, imao sam mamu, jer do tada mi je već cela ostala porodica pomrla, imao sam mamu, imao sam jedno dvoje kolega. Jer i mnogo kolega koje sam ja pre toga imao, znaš, to je bilo ono, kako vi kažete, tompus cigarama. One tompuse, da. Na slovenskom je cigara i onda imaš te cigar klubove, znači ono zatvoreno, pa na prstni, ono da ulaziš i to i, znaš, ja sam bio po svim tim stvarima, pa rotari, pa ovo, pa ono i misliš i svi ovi džajoti, to je sve moji kolege, moji najbolji prijatelji, pa ko misliš koja se je prvi prestao da javlja, jer dosta je bila i javna ta stvar, taj moj propadanje, jer tu je bio i Merkator planiran u donjem delu, najveća slovenska firma, pa tu su bile i neke stvari oko nekih političara koji su bili pozadi, ne sa mnom, nego kontra mene, tako da je bilo dosta javno, tako da je cela, mislim, svi koji su bili u biznisu, koji su me znali, znali su šta se desilo i oni se prvi nisu više javljali. Sam su prestali se javljaju. Da, i tako ostaneš, ali sasvim sam. I ja se sećam, ja sam po ceo dan na kauču, stan mi tad još nisu uzeli, po ceo dan na kauču, znaš kad se ovako ko beba, ne znam kako se to zove ta pozicija, ali zgrčiš, da, ceo, i glava ti samo radi, znaš, te ideš kroz prošlost, te gledaš u budućnost koju ne vidiš, osjećaš se, ne da si failovao, nego da si failure, znaš, kao, do sad je bio život i sad je sve prestalo i od danas dalje, do kraja života, to je to. Život više nikad neće biti lep. I to su onda one, znaš, stvari koje ti se tako melju i onda par meseci kasnije, znaš, kreneš da razmišljaš pa šta ću na ovom svetu, pa ovo, pa i možda nije ni to bio neki glavni povod za te neke pokušaje samoubistva kojih je bilo nekoliko, ali onaj glavni, na balkonu, taj, tu sam stvarno došao na par sekundi, verovatno. Više je bilo kako da smirim glavu. Jer ja se sećam, ajde sad da ne dužim predugo, pa mi ti slobodno... Ne, pričaj slobodno. Ja se sećam, na primer, dođe petak popodne. I znaš da sad petak popodne do ponedeljka ujutro niko te više neće zvati. Jer ja sam se svako jutro budio sa telefonima gde te svi zovu kad ćeš platiti, gde su pare. I to nije, mislim, da ti kažu mi ćemo te tužiti, nego, znaš, plivaćeš u Savi sa betonskim čizmama na nogama i ovo ćemo uraditi i mamu ćemo isterati i, znaš, to je bilo, mislim, napola mafijski, ali nisu bili, ali znaš, oni su, ne znam, možda mislili da će na taj način nešto da postignu, možda mi nisu verovali da ja nemam u nekoj Švajcarskoj sakrivene pare, pa su možda mislili, ja kao ovako, ako krenemo možda ćemo ga lakše ubediti da nam plati. I ti se svaki dan ka tome budiš i to ceo dan non stop, samo ti to u glavi, i onda dođe petak popodne i ti znaš da si do ponedeljka ujutro miran, i umjesto da budeš miran, ono što sam ja u svojoj glavi smislio je da ako ja ceo vikend ne spavam, onda će vikend umjesto da je 2 dana trajati ko da je 4 dana. Znači, ja sam samo gledao kako da, znaš, u petak popodne ja se već bojim ponedeljka ujutro i samo gledam... Da produžiš taj period. Da produžim taj period, da ne bi odmah došao, a po drugoj strani, celo vreme dok si budan, samo ti radi onaj, i to naravno da poludiš, mislim, ko ne bi poludeo kad ti je takav život. Pozove te neko na kafu, ideš, ne možeš biti, znaš, sa nogom radiš, ceo si nervozan, u glavi svoje, uopće ni ne slušaš na drugoj strani što ti priča. Jeste te zvali uopšte na kafu? Pa ponekad neko, da, je pozvao, nije bilo baš jako mnogo toga, ali, znaš, i onda kad si na kafi, samo gledaš da ideš kući, jer niko te ne razume, to se samo tebi dešava, ti imaš najstrašniju priču i samo želiš biti sam, a kad si sam, ne možeš biti sam sa sobom, pa bi želeo da ideš negde ili da nešto da se desi, da možeš malo glavu da odmoriš. Mislim, ne da je teško pričati o tome, nego teško je možda objasniti sa rečima šta sve se tebi u toj glavi dešava u tom momentu. I to je bio onaj povod za te ideje, mislim, šta ću, mislim, ako je to do kraja života, mislim, koje nema smisla. A sad, ako dođemo možda malo na taj neki aha moment, zašto sam onda, se vratio na drugu stranu balkona, ajmo na početak, detinjstvo, perfektno. I znaš, meni su ceo život govorili, ti si najpametniji, pa najlepši, pa najovo, pa najono, mislim, sve si samo u superlativima bio. I sad, meni kad god su se u životu dešavale stvari pozitivne, meni je bilo to, ja se nisam ni veselio, nego to je bilo logično, mislim, pa to sam ja, sledeći Jesus, znaš, naravno da je to moje. A kad god se je nešto loše desilo, znaš, to je već ono, i od mame i od tate, pa nisi to ti kriv, to je učiteljica, to je ovo, to je ono. I tako navikneš da uvek kad nešto loše se desi, nađeš neko... I sad, kad je došla ona kriza, pa to je bilo jako lako naći opravdanje van sebe. Mislim, ono, država, politika, Amerika, banke, ovo, ono, Evropska unija. Mislim, ono, jako lako opravdati da ti se je to desilo zbog toga što su to neke vanjske aktivnosti na koje ti nisi imao utjecaj. E, u tom momentu, ono, par sekundi, ja sam hteo, ono, bukvalno da skočim iz balkona, a teško je opisati. Mislim, to je, znaš, kao u filmima, ono, kad se nekad pojavi onaj đavo i anđeo, tako, jedan i drugi, ko da su se tako nekako dve mihe krenule da pričaju međusobno. I u onom momentu ovaj, ne znam da li je bio to đavo ili anđeo varijanta, ali, znaš, ono, pa šta sam ja ušao u taj projekat? Pa zašto nisam ja advokate uzeo? Zašto sam ja potpisao sve to na banki? I tako dalje. I to je bilo sve zašto ja, zašto ja, zašto ja, zašto ja. I u jednom momentu bilo je teško prihvatiti da sam sam kriv, ali mi je to donelo jedno ogromno olakšanje. Jer kao, pa ako sam ja to kriv, ako sam ja napravio pogrešne stvari, onda sad ako naučim nešto, ako napravim bolje odabire, ako uzmem advokate kad je potrebno i tako dalje, pa ja mogu onda to promeniti. I onda mi je bilo ono, ako sam već jednom sve ovo napravio sa svim ovim greškama, pa mogu još jedno, mogu još veće. Mislim, to nije da je to sad bilo u jednoj minuti, mislim, to je bilo neki periodić u kome se je onda sve to u glavi dešavalo. I onda sam se ja vratio na ovu unutrašnju stranu balkona, celu noć nisam spavao, uzeo sam ovako papir olovku i samo krenuo da pišem sve šta je, kako je, šta moram promeniti, koje su bile greške. Mislim, bio je to ono, baš lista. Veliki papir. Da, pa ja se sad šalim, znaš, kao, ajde, coach, konzultant, da još čekam kad ću sresti jednog entreprenera, jednog preduzetnika koji će doći sa nečim što ja nisam već zajebao. Nekad stvarno imam osjećaj da ako jole nešto može da se zajebe u biznisu, ja sam to sigurno bar jednom učinio, ako ne čak više puta. Tako da, mislim, iz toga i taj fail coach, jer stvarno koliko sam ja failovao, mislim, svaka mi čast da sam još živ. I to u raznim situacijama, ali šta sam hteo da kažem, znači kad sam ja skontao da sve zavisi od mene, kad sam tako seo, jedna od prvih stvari ujutro, ja krenem da zovem sve ove i bio ono mrtvo hladno ili mrtvo seriozno, mislim stvarno su vidjeli da ja sam samo rekao vidi, dosta više tih cipela od betona i svega toga. Hoćete ubiti, jer ćete s time dobiti svoje. Dođi, evo, tu sam, završimo i gotovo. Jer ovako prosto ne ide dalje. Ili pa, ajmo se dogovoriti, ne zovite me vi više, jednom mesečno ću da vas nazovem, da vam javim šta, kako, dokle sam stigao, jer ja nisam dužan 5.000 evra pa da, ne znam, nađem neki poslić malo bolji, 3 meseca uzmem kredit na banki i eto, ja sam vam platio 5.000 evra. Ne, nego ja sam dužan 3,7 miliona evra. Mislim, ne možeš što zaraditi, mislim, ja moram neku ogromnu stvar da napravim. Da opljačkaš banku. Da, kako bi te stvari sredio. I čudom svi su se složili da me neće smarati, jer meni je ono bio taj mir u glavi da kad se probudim da mogu da krenem, mislim kako možeš da kreneš bilo šta, mislim ja kad pričam sad sa ovim mojim klijentima i to, ja mnogo pričam o energetskom menadžmentu samog sebe. Pa sad zamisli, ujutro posvađaš se sa ženom, sa devojkom, sa mužem, sa dečkom i sad za sat vremena, ono baš se posvađaš, ono, i sad za sat vremena ti je neki prodajni razgovor gde ti moraš da dođeš ono nasmejan sa pozitivnim, ne, mislim, jako teško, ja ne poznajem nekoga ko može Toliko da ono stravi sa strane i da se pojavi sasvim druga osoba. I tako kad ti probudiš ujutro i odmah ti krenu sve te grožnje, sve te stvari, mislim, pa ti nisi sposoban bilo šta preko dana uraditi. I onda tako, eto, onda je krenuo taj journey, to isto što si rekao na početku, da sam dosta brzo stvari sredio, nije bilo to, mislim, ovo je bilo 2009. Ja sam trebao do 2017. da malo pomalo sredim te stvari. Tako da bio je baš put koji je bio mnogo nekog osobnog razvoja, upoznavanja samog sebe, rada na samog sebi i onda i tog business developmenta, učenja, rada, eksperimentiranja, probavanja i svega toga. Tako da bio je to put i eto, na kraju me doveo u ove, ja kažem da sam uvek da sam pao u ovaj coaching i te stvari. Ja sam stvarno mislio da sam završio za ovaj život sa svime. Onda sam imao neku ideju da se preselim u Lisabon, u Portugal, i posle jedno 3 dana kad sam bio tamo, ono, žurke, mislim, to je slično ko splavovi u Beogradu, mislim, ono, tamo kad je žurka, ono je prava žurka, ali posle jedno 3 dana meni se smučilo svega, ja rekao, gde su meni moji preduzetnici, otvorim telefon, krenem ono meetup aplikaciju i ajde da nađem neke događaje, ajde da se družim sa preduzetnicima, i onda, znaš, ono, svi te pitaju, ko si ti sad ovo, mislim, ono, neki novi lik, ajde malo kaži nam ko si, šta si, šta radiš, i, znaš, ono, kad ispričaš ovu priču svoju, mnogo preduzetnika je onda bilo, ju, daj, ajde da idemo na kafu, na ručak, dođi u moju kompaniju, ajde da ti malo pokažem ovo, ono, da mi daš neko svoje mišljenje i sve te stvari, i tako, mic po mic, odjednom, i onda su me krenuli kao zvati kao fail coacher. Ja uvek, šta god pričam, skoro uvek krene sa nekim failom iz koga sam nešto naučio i šta sam onda uradio, ili neko drugi, šta je bio fail, šta smo onda uradili i kako je to danas. Tako da uvek je ta neka priča, i onda su mi svi krenuli zvati fail coach, onda jednom ja pogledam da li je fail coach slobodan, i failcoach.com nije bio, i onda ti tamo taj name chip ponudi i druge varijante, i onda je bio fail.coach, rekoh, eto, sudbina, ajde, registracija, i eto, tad dalje. Pošto Matlievski nije baš najlakše prezime van ovih naših prostora, tako da ovi moji Amerikanci i to svi kažu Miha the Fail Coach, i eto, tako je to. Znači, ti si taj period, bukvalno 2017. godine, istražio, radio na sebi? 9. Mislim, 10. Znači, ne, do 2017. Ono, 2009. Mislim, ja još danas svaki dan radim, učim, jer što više znam, to više znam koliko malo znam. I to je jedna jako, jako, jako bitna stvar i kod lidera, i kod preduzetnika, taj growth mindset. Znači, da imaš taj mindset, taj hunger, tu glad, da non stop nešto učiš, probavaš, eksperimentiraš i sve to, jer jedino na taj način, zato ja ove kažem fail fast, fail forward, znači da bi išao napred, da bi što pre došao do nekih uspeha, najlakši način je da ubrzaš ovaj deo učenja, i to je failure, nije drugo, mislim, failure, nešto si probao, nije uspelo, pa može to biti sitnica, ne znam, probao sam, eto, ja jako volim da kuvam. I jedna od mojih omiljenih jela je rižoto, jer ga je pravi rižoto je jako teško napraviti, ona da je pravi kremasti. I sad ja upoznam moju devojku tu u Novom Sadu, ja hoću naravno da napravim rižoto. Idem, kupim onaj Skoti rižoto, kojeg sam uvek kupovao, onaj pirinač, ali nažalost ovde ne prodaju isti kao u Sloveniji. Mnogo je manje ovog škroba u njemu i ne napravi se ta kremastost i ne omekša toliko. Znaš, ti sad ceo sretan, eto sad da malo napravim neku lepu večeru, da vidi ona ko sam, šta znam, da znam da kuvam, i na kraju ti to ispadne ko, ma, ne znam šta da kažem, ono, ko napola kuvano, ko da sam uzeo onaj Uncle Ben's integralni, onaj u kesici, i ispadne ti nikakvo, i sad naučiš lekciju, i onda drugi put ideš na pijacu, pa lepo kod onih koji dovoze iz Mađarske, jer ona je za Evropu, pa je kvalitetniji, pa tamo kupiš, i to ti je isto fail, mislim, ono, probao si, failovao si, sad, što su veće neke pozitivne emocije vezane na uspeh, e, to su onda veće i te negativne emocije kad taj neuspeh ne dođe. I jako je bitno u svemu ovome imati zdravi odnos, healthy relationship sa failerom, a to je logični, a ne emotivni. Eto. Ali da, mislim, nisam 2017. rekao, e, ja sam sad sve naučio i sad je to to, nego tu je bila neka ona glavnina od 2010. do 2017. gde sam ja morao bukvalno reinvent myself. Ne znam kako bi to rekao na srpskome, ali onaj Miha koji ispred 2009. i ovaj Miha danas koji sedi ovde na drugoj strani stola, nemaju, ali apsolutno ništa zajedničko. U tom periodu gdje ste smarali, morate pitati, ste smarali ovi još, znači, do 2017. godine? Pa, jesu. Ali je bilo lakše. Ali je bilo mnogo lakše. I onda, znaš, kako sam i ja ojačao, kako sam i ja naučio da očistim sve te stvari, da i sa nekim, te meditacijama, te disanjem, te ovim, te onim. I ja sam onda mnogo lakše i handlovao stvari i naučio sam i bolje načine komunikacije i mislim, ono, sve to što danas pomažem drugima sam sam kroz to pošao i onda je to bilo sve lakše. Neke stvari su se završile i sa poplaćivanjem, neke stvari su se završile tako da su prosto i ti rokovi bili predugi, pa je automatski i su neke stvari i pale i tako dalje. Ali to je sad neka prošlost koja je iza mene, koja je završena i gde sam mogao da otvorim neku novu knjigicu i krenem da pišem nove listove, popisujem. Jesi u Lisabonu tamo spoznao da hoćeš da se baviš coachingom, da hoćeš da radiš na razvoju drugih ljudi? Da. Šta su bili prvi koraci tu, kad si to odlučio? Pa, mislim, prvi koraci su bili, ono, čisto što više se družiti po tim, tad nije bilo još korone, tad je bilo tih meetupova, pogotovo Berlin, Minhen, Lisabon, to su bili neki glavni hubovi, pogotovo za start-upove. I tad se to, mislim, u Lisabonu si imao po 5 meetupa dnevno, tako da si mogao da ideš na koliko god hoćeš. I to je bilo stvaranje nekog networka i, kažem, ja na početku uopće nisam to gledao kao, sad ću to nešto za neki novac i tako nešto, nego ajde malo da popričamo, da pomognemo. A sad ovde kad su se neki javljali, pa da li možeš ti ovo da me učiš, da li možeš ono da me učiš, ček, to će malo trajati. I onda je već krenula na to, dobro, onda ono moramo nekako pokompenzirati. I onda kad sam se malo vratio u Sloveniju, sedimo tako ja i kolega, i kao klasika kod mene, najbolje ideje padaju uz pivo, mi tako pijuckamo i ja se, ono, mislim, šta ću sad u životu, mislim, da li da otvaram neku novu firmu, šta bi da radim, ono, malo i umoran od svega, ništa mi nije nešto bilo, znaš, da sad nešto krenem baš jako, a ja nikad nisam bio od onih, ajde da napravimo sad neku firmicu u kojoj ću imati 2000 evra i gotovo, nego, mislim, ono, sve nekako mora biti neka vizija da je to nešto veće i neka veća stvar. I ovaj kolega kaže, pa eto ti radi ovo, voliš pomagati, voliš. Ja ga tako gledam, kažem, pa znaš da si u pravu. I tako je cela ideja krenula. I ništa, onda nastaviti pričati sa ljudima, pogotovo pitati mnoga pitanja, i tako sam sve bolje krenuo da razumem šta poduzetnicima treba, koji su njihovi problemi, koji su njihove želje, koje žele imati, i slagao kockice i tu, aha, ovde mogu, pa ovo bi mogao da pomognem, ovo bi mogao da pomognem. Onda sam se dosta učio o tome kako, znaš, jedno je raditi, a drugo je učiti druge ili biti coach, pošto su tu i razlike, jer ja sam pomalo svega i malo i teacher, i coach, i mentor, i konzultant, znači meni je fokus ono da napravimo rezultate, nisam ja ono, ne, ja sam samo coach i samo postavljam pitanja i ti ćeš imati aha momente, nego ne, aha, tebe treba prvo malo ovo naučiti, sad ti moram pomoći sa implementacijom, sad ti treba malo mentor, sad ti treba malo accountability partner i tako, aha, ove stvari možemo zajednički, to je više konzultantsko, tako da ja to, ono, mislim, meni je uvek samo fokus onaj value za klijenta, da ostvarimo rezultate koje smo krenuli. Sad spomenuo si te rezultate, čisto malo damo pregled našim gledalcima i slušalcima, da spomeneš neke od rezultata koje ima, što su neki impresivni rezultati gde su i exiti i... Da, pa evo ove godine su dvoje mojih klijenata imali exit, jedan za $55 miliona, mislim troje njih co-foundera, i to na način da ih niko nije lock-inovao, jer smo pre toga jako kvalitetne temelje, ja to zovem exit before exit, znači exit pre exita, da se pobrinemo da vlasnike izvadimo iz svega što je iole malo bitno u firmi, da kad dođe neko ko će da kupi, njih ne vidi kao ono, vi mi ne trebate, evo vam koliko smo se dogovorili. Ne morate raditi 10 godina u firmi još. Ćao, idi. A drugi exit je bio sad za $150 miliona. Onaj prvi je jedna firma iz Holandije koju su kupili jedni iz Kanade. Kupio ih je ovaj Box.com, slična stvar kod Dropbox. A ovi drugi su iz Berlina, pa je bio nemački exit. U kom trenutku si ti ušao da radiš njima? Dosta na početku. Evo, ovi iz Amsterdama, kad smo mi krenuli, njih je bilo 8, troje njih i još 5 nekih zaposlenih, i oni su imali par 100.000 evra prometa i to je bilo to. Mislim, dosta na početku. I kod ovih drugih, ovi su bili malo napred, ovi su već bili na nekih $1.5 do $2 miliona evra godišnjeg prometa, pa od tu dalje. Tako da, mislim, znaš, ja sam toliko različitih stvari prošao da mi je dosta lako se uključiti u različitim fazama i prilagoditi ono što klijentu treba za tu fazu u kojoj se nalazi. Mislim, ja nekad radim i leadership coaching za korporacije, na primjer, evo jedna koju mogu da spomenem jer nemam neki NDA potpisan, je Coach New York, to je ova, kao Louis Vuitton imaju te jako skupe ženske tašne i to, Coach New York, oni šta su oni, 20-30.000 zaposlenih, mislim da su tu Fortune 500 ili 600 ili tako nešto, pa imam povremeno neki leadership coaching za njih i to, tako da ja volim ono da je malo različito, da nije sve samo jedno, nego da su malo u različitim fazama. A s kim najviše voliš da radiš? Su to startupi ili korporacije ili pojedinci? Pa ne bi tu rekao da postoji, znaš, ono, kad su početnici u pitanju, tu je više psihologija, tu je razbijanje mindseta, razbijanje nekih pogrešnih uverenja i tako dalje. Tu je mnogo borbe i rada na tim nekim unutrašnjim demonima. Kad su to već neke postojeće firme, znaš, tad nemaš toliko te psihe, ali onda imaš one hard varijante, ono, kako pripremiti temelje, kako ići u scaling, kako ovo, kako ono. Kad imaš te korporacije, znaš, onda je zanimljivo kako napraviti neke promene u nekim rigidnim sistemima kakvi su ovi velike korporacije. I meni je sve to pomalo interesantno. Mislim, Daću ti čisto primjer. Ja i, na primjer, kad idemo na ručak, najviše volim kad su to neki oni restorani gdje imaju male porcije i sad da nas dvoje idemo da uzmemo 6-7 različitih stvari i da malo kombinujemo. Ili, ja sam uvek voleo dosta da plešem salsu i to, ali ja sam najviše voleo izlaziti u Zagreb, još kad sam živeo u Ljubljani, da izlazim u Zagreb, jer je tamo bio jedan dance klub koji je bio tako, neki, unutra si ušao u jednu kao poslovnu zgradu i onda je bio kao neki pjaca, kao neki trg napravljen i onda si imao tu od dalmatinske muzike do salse, do DJ-a, do ovo, do ono. Stage-eve različite. Da, jer meni je bilo dosadno da 5 sati sad samo salsu plešem. Ja sam baš voleo ono, malo tu, malo tu, malo tu. I nekako i ovo što sad radimo, meni baš odgovara to da imamo različite neke nivoje tih klijenata, jer, kažem, izazovi su jako drugačiji i prija mi ta raznolikost, eto da kažem. I otkud sad ti u Novom Sadu? Kako si to prelomio? Ili zbog egzita ili zbog... Ne, to je zbog jedne male crne devojčice, Bobika, to je moj drugi pas, ona je bila Novosađanka. Meni je jako mnogo u tim mojim vremenima depresija i svega toga onda pomoglo to. Ja sam osvojio psa Happy-a iz Kopra, iz azila. I kad sebe uopće nisam voleo i kad stvarno nisam imao zašto za sebe da živim, imao sam tu malu crnu kepicu da se o njoj brinem, jer mi je bilo ono u glavi, a šta će on bez mene, gde će, opet u neki azil, ne mogu to da dozvolim. I onda kako sam izgurao iz tih stvari, onda sam si jednom rekao, ti moj Happy ovde sam, ja i ti, dvoje muškaraca, ne bi bilo loše da ti imaš neku sestricu, ono malo neko, da ti malo pije krv. I tako, eto, preko Facebooka slučajno jedna moja koleginica iz Ljubljane je bila povezana sa nekim devojkama iz Novog Sada koje su spašavale, udomljavale pse. Pošalju mi slikicu od Bobike, ja se naravno odmah zaljubio, ona dođe u Ljubljanu. Sad se uvek šalim, hej, jadna ti, taman došla u Ljubljano, taman dobila slovenski pasoš, eto se vraćamo u Novi Sad. Ali, znaš, kako sam nekako iz svih tih priča izašao i rešio te stvari, onda mene više nije ništa držalo da budem u Ljubljani. I kako sam se više puta vozio za Novi Sad da li da odnesem neku hranu, da li da ovo, da li da ono, da li neke lekove. I tako jednom se vozim, tamo kod Slavonskog Broda sam bio i ja ono, zašto? Šta se ja, majke ti, vraćam u Ljubljanu? Šta imam tamo? Zašto ne bi nešto promenuli? I eto, tako, odluka preko noći i došao da budem aktivniji u svemu tome. Eto, sad imam 4 njih, Happy-a, Bobiku i još 2 devojčice, isto Novosađanke. Mada jedna je tu na pola Zrenjaninka i, naravno, i devojku sad iz Novog Sada, iz okoline Novog Sada i eto, to je to. Tako sam došao, tako da mene svi pitaju, ono, kažu, šta ti, mi svi u Evropu, gde si ti došao, ono, u pogrešan pravac da migriraš, ali ono, ne znam, ja nemam, mislim, meni je fantastično i prelepo. Ljudi su, za razliku od Slovenije, mnogo ljubazniji, opuštenije je sve, ne znam, ja, ono, ok, jesu neke stvari, na primjer, u Ljubljani, sve je čisto. E sad, u Novom Sadu, nažalost nije, mislim ono, ajte malo više tih korpi stavite da možeš da bacaš ono, da ne bi bilo toliko, ali ako povlačim neku crtu, ja sam sretniji. Eto. Ta mala promjena, ono, bukvalno u kilometraži, koliko si tu dugo već? Pa sad je već 4 godine. 4 godine? Da. Tebe za tvoj biznis ništa nije sprečavalo? Ja sam već radio međunarodno i to je, ja sam već pre korone bukvalno sve radio, Zoom i to, tako da meni, ono, daj mi dobar internet i daj mi jednu sobicu koju mogu pretvoriti u moju kancelariju, studio, to je to. I si krenuo tu da radiš i sa ljudima iz Srbije, iz Novog Sada, Pa mislim, ono, bilo meni dosadno, na početku nisam nikog poznavao skoro i onda sam krenuo malo raditi neke svoje meetupove u Novom Sadu, upoznao ljude i sad je već nekoliko i klijenata prošlo kroz moje ruke koji su tu iz Srbije. Ima nešto i u Beogradu, najviše u Novom Sadu, pa eto, pre što smo krenuli snimati smo baš pričali ova fantastična priča ovih 6 vlasnika koji su osnovali taj NSA drafter iz Novog Sada, sa kojim smate sad koliko neki godinu i po već radimo, gde smo u godinu dana puta 3 promet, sa istim brojem zaposlenih, od procesa do ovoga, do onoga, mislim, napravili iz ono, neke zajebancije, mislim, ono je bilo deči vrtić na početku, varijanta više, firmu koja je, mislim, ono sad na evropskom nivoju, ono da kažeš firma. Napravio ozbiljan rast, ima još par primjera. Ima još nekoliko primjera, mislim, jedna devojka isto iz Novog Sada nije ni znala šta je LinkedIn, pa je krenula raditi LinkedIn marketing, eto sad ima 40 zaposlenih, pa onda i Dimitrije, koji je bio u 13. epizodi. Da, on je isto jako pojačao, ojačao i u zaposlenima, i u kvalitetu klijenata, u veličini klijenata i tako dalje. Tako da ima tu nekoliko priča. Sad radimo je sa jednom od najvećih računovodskih firmi na Balkanu, pa sa njima pravimo neke procese i sisteme. Tako da eto, mislim, radimo aktivno i na ovom području. Pa eto sad, ne znam koliko možemo, ne možemo, ali spomenuo sam ti da smo baš sa ovima drafterima napravili, uzeli smo jednu novinarku koja je sela sa njima i stvarno napravili ceo case study od početka, sve šta smo radili, kako smo radili, da se vidi ceo proces i njihova iskustva i tu svugde možete vidjeti i grafikone gdje se tačno vidi i sve to. I eto, čistim slučajem, ti si Biznis Priče, a mi smo napravili uspesneprice.rs, pa sad ako bilo ko hoće, neka pogleda. Možemo i da stavit ćemo linka, ako imaš link tog PDF-a da okočimo ispod podcasta. Napravili smo website. Aha, na website. Da, tako da uspesnepriče.rs, idu tu i onda je tu cela priča, dole su i njihovi kontakti, ako neko hoće s njima da se čuje, da popriča, da mu podele još više detajla, oni su rekli da slobodno možemo njihove kontakte dati, tu je i moj kontakt ako neko hoće da stupi u kontakt i tako da, ali generalno... Cijel proces šta ste vi radili sa njima i taj rast koji ste napravili, sve je na tom. I sad, šta je tu prvi korak? Ti krećeš da radiš, ajde ušao si u bilo koju od tih priča, šta je prvi korak? Jel postoji neki... Da, sad, ako je to nova priča, znači skroz... ne znam, sad na primjer verovatno ćemo surađivati sa jednom novosadskom firmom, ali ne za njihovu firmu, nego za spin-off koji rade iz nule. Znači oni ga financiraju, financije su tu, ali će biti to kao spin-off. Kad je nova stvar u pitanju, onda naravno krećemo od business developmenta, znači sve korake business developmenta gde se kreće sa product market fitom, koji je prvi deo gde imaš ti ko će ti biti neki idealni klijenti, šta je to što im nudiš, proizvod, usluga, koje neke probleme rešavaš, koje neke stvari donosiš, koji je biznis model, koji je tvoj unique value proposition, zašto baš bi tebe uzeli, to sklopiti, da se onda krene napred, praviti neka komunikaciona struktura i te stvari. A kad radimo sa postojećim firmama, onda prvo uvek kreće due diligence. Ali to ne onaj, ajde da kažemo... Da objasnimo samo gledajcima koji ne zna šta je due diligence. Pa, mislim, obično due diligence se radi kad neko kupuje firmu, ali to je onaj više financijski due diligence. Da, gde se pregleda bilansovi, ovo, ono, mislim, sve to. A ovo što mi radimo je više kao neki ono 360 stepeni, gde obrnemo firmu naokolo. Znači, od intervjua sa zaposlenima, do leadershipa, do koji je njihov product market fit, do svih tih vertikala koje imaju u firmi, kako je postavljen marketing, prodaja, delivery, isporuka usluga ili proizvoda, kakav im je customer experience, kakav imaju one pozadinske stvari postavljene, HR, pravno, financijsko. Znači, obrnemo celu firmu, taj due diligence obično traje od mesec i po do 2 meseca. Ali to je neophodno, jer kad ja pričam sa vlasnikom, oni naravno sve vide kroz svoje oči i kroz neki svoj filter. I ne dobiješ čistu sliku. I kad nemaš ti čistu sliku, mislim, to je kod da bi sad rekao, sad sam negde u Beogradu i želeo bi da dođem negde na drugo mesto u Beogradu. I sad kako ćeš to u Google Maps? Negde pa negde. Znači, Google Maps da bi te doveo, ti moraš znati tačno gde si i tačno gde ideš i moraš znati koji su tvoji resursevi koji će te, da li imaš noge ili imaš bicikl ili ćeš autobusem ili ćeš taksijem ili ćeš svojim automobilom ili ćeš avionom ili kako god. Znači, koji su resursevi da bi onda Google Maps, jer znaš kako, on te pita da li ideš peški ili ideš biciklom ili ideš javnim prevozom ili sa svojim automobilom, da bi on izračunao gde ti moraš da ideš da bi došao od tačke A do tačke B. Znači, due diligence je tačka A, da smo apsolutno si jasni, da znamo koje resurseve, znači sa kojim, da li idemo biciklom ili autom ili avionom, i onda rezultat, to što niko drugi ne radi, je da ti dobiješ jako detaljan game plan. Znači, ti imaš bukvalno za prvi kvartal, nedelju po nedelju, project management plan, ko mora šta da se uradi da bi se došlo do ovoga, sledeći kvartal, tako za prvu godinu jako detaljan plan, a za drugu godinu više kao neke glavne tačke na kojima se mora raditi, jer mi svakako preporučujemo da se svake godine napravi onda neki refresh tog due diligence-a koji je mnogo kraći. I onda kad odradimo due diligence, onda tu ispadne šta sve njima fali. Šta treba promeniti, šta treba postaviti, šta nema, šta ima, šta je dobro, šta je loše, i onda možemo da pričamo o šta možemo mi da surađujemo na tom putu. Da li je to možda samo neki project management sa naše strane, nekada to ponudimo da neko od naših onda samo nadzire tu transformaciju, jer imaju sve resurse već u kući, imaju znanje, samo im treba neko da ih vodi. Nekad je to neki leadership coaching, a nekad je to ono da, na primjer, eto sa drafterima smo im pomagali i u marketing strategiji koja je zasnovana na LinkedInu, kompletno postavljene sales strategije, prodajne strategije, ok, delivery, tu se nismo nešto jako mešali jer tu su ipak oni stručnjaci tog draftanja. Onda customer experience kojeg uopće nisu imali, smo postavili ceo customer experience proces i sve one back office procese. Evo sad smo u procesu završavanja transformacije HR-a preko jedne naše koleginice koja je jako dobra u tome. Ona im je našla osobu za HR, sad radi. Ja kažem da HR ima 4 stuba, jedan stup je proaktivni HR na početku, pa onda imamo taj recruitment gde filtriramo i dovodimo do toga da nekoga zaposlimo, onda je onboarding i onda je taj kontinuiran rad sa zaposlenima za neku tu dugoročnu sreću i zadovoljstva zaposlenih i menadžmenta. I sad se implementira ceo taj proces, jer oni sad tako rastu brzo da je tu bio jedan bottleneck gde se je moralo odraditi stvari. Jer nismo mi sa drafterima još završili, to je bio sad jedan prvi period, je bio, ja ga zovem, od haosa do stabilnosti, a sad idemo od stabilnosti do svobode. Znači, negde u ovo vreme, druge godine, svih njih šestoro i na način na koji postavljamo tu slobodu je da nijedan nije zavisan od drugoga. Znači oni mogu imati sasvim druge želje. Jedan možda želi da putuje, jedan želi biti u firmi, jedan želi nešto treće. Znači tako je sve sastavljeno da njima omogućava apsolutnu slobodu svako od njih da bude imao. I onda mogu da rade šta god hoće i kako god hoće. Spomenuo si taj brzi rast. Sad kad gledaš te priče uspešne gde možete da pomognete, to nije ono klasičan rast, klasični biznisi, ne znam, 10-20% godišnje, već su to neki procenti koji su IHH veliki. Da, pa oni su puta 3 napravili, otprilike puta 3 promet, profitabilnost su još za više podigli, tako da, mislim, znamo mi pomoći i onima koji žele 10-20% godišnje. Mislim, kažem, jeste da sam ja malo više na onoj ludoj strani, pa ono, ajmo junački, pa ko preživi pričat će varijanta, ali mi se uvek prilagodimo klijentu i njihovim željama, njihovim potrebama. Sad, koleginica s kojom zajedno to radimo, Marina, ona je bila u Engleskoj dugo godina, pa ona uvek voli da upotrebi tu reč koju Rolls-Royce kaže bespoke. Znači, kad mi odradimo due diligence, taj game plan, to nije nešto što mi već imamo sve pripremljeno, nego to je sve napravljeno na neke želje, potencijale, resurse naše klijenta. Eto, oni su, ovi drafteri, svi mladi, pre par godina izašli s fakulteta, nisu imali nekih obaveza, dece, muževa, žena i tako dalje i ono, ajmo junački. Mogli su da rizikuju, da. Da, šta bi sporo ako možemo brže. I onda smo napravili na taj način, ali imamo druge klijente gde nemaš tih želja i onda prilagodimo tome. Mislim, sad radimo, na primjer, u Novom Sadu sa jednom IT kompanijom, smo baš počeli gde je ista želja po malo bržem tome, a radimo i sa jednim veterinarom gde nije tu neka želja ja bi sad, ne znam, ja bi bio sledeći unicorn, nego sasvim nešto drugo. I sad u tim sistemima koliko su bitni procesi? Spomenuli smo ih par puta, Dimitrije je pričao da ste radili na procesima IHH, koliko je bitno u startu da imamo definisane procese, a koliko je bitno kasnije, ako smo već, da kažem, razradili biznis, a nismo definisali te procese, možemo da objasnimo i šta znači ti procesi, koliko je bitno da tada sednemo i da popišemo te procese. Pa vidi, procesi su ti jedan od temelja. Znači, graditi biznis je ko graditi kuću. Prvo ideš pa nađeš neku parcelu, onda pozoveš arhitektu nekog da ti iscrta neki plan, to ti je kao biznis plan kad kreneš i onda gde prvo kreneš? Od temelja. I sad, ako ti radiš kuću neku normalnu, postaviš temelje za to, a ako gradiš zgradu, onda su temelji mnogo jači. Znači, zavisi ka čemu ideš, šta je tvoja neka ona želja, tako ćeš i temelje postavljati. E sad, što pre ih postaviš, to bolje. Znači, ja najviše volim, na primjer, sa Dimitrijem je bilo super, jer kad smo mi krenuli, to je bila marketing agencija, mislim da tad sa 5 zaposlenih. To je bilo jako lako povatati sve procese, zapisati ih, uraditi ih, naći koje ćemo KPI-eve meriti, sa kojim benchmarkovima ćemo uspoređivati i onda praviti optimizaciju tih procesa i dodavati procese za neku daljnju rast koji su potrebni. To je bilo jako lako. E sad, na primjer, imamo baš, uskoro smo radili sa jednom firmom koja je već imala 80 zaposlenih. Tamo povatati sve procese je bilo mnogo teže. Znači, što pre, to bolje. A se to radi u nekom softveru ili na papiru ili u... Pa, mislim, obično se to na početku uradi na papire. Ja to najviše volim, jer, znaš, ono, dok je taj kreativni proces, dok ti još se moraš svega setiti, najlakše je to nekako na papiru, a onda kad je to izrađeno, primer, jedan dobar softver za to je Lucid Chart. Ja njega uvek preporučujem klijentima i sami ga koristimo. I bukvalno savjetuješ da u startu, ono, kad krećemo biznis, popišemo procese. Možda daš neki primer procesa za start biznisa? Pa mislim, ajde, jedan najgluplji proces, što mi sad padne na pamet, ja radim svaki ponedeljak LinkedIn Live. Čovjek bi rekao, sedneš za kompjuter, upališ i to je to. Ali ne, to je proces koji počinje par dana ranije i sad zaboraviš da dodaš gosta na LinkedInu. Znači, imam jedan checklistu, proces gde je, prvo proveri da li si povezan sa gostom. Onda ta moja asistentkinja mora napraviti one grafike, pa treba ti opis, pa treba ti bio, pa onda trebaš to sve staviti u StreamYard, pa to ovo, pa ono, i tako korak po korak, do tog momenta gde nemoj zaboraviti do not disturb kad krećeš go live, da ne bi sad nešto pištala okolo, da podsjetiš i gosta na te stvari. Jako glupa stvar, ali znaš koliko puta su mi se desile stvari, ono, od notifikacija do ovoga, do onoga, dok nisam seo i to sve lepo napisao i sad imam to lepo na papiru i zna se točno koji dan treba šta da učiniš, ne trebaš ništa da razmišljaš, lepo se spremiš i kreneš. Ali ovako može biti za sve u firmi, za marketing. Gde objavljamo, šta objavljamo, koji nam je kreativni proces, jer ti da bi postavio objavu, trebaš imati neki idea inbox gde sabireš ideje, pa moraš te ideje malo razraditi, pa onda možda, ne znam, imaš neko ko ti piše, neko ko ti napravi grafiku, ili moraš editovati video, pa onda se tek postavlja, pa onda šta će se meriti, kako će se meriti, koji nam je call to action, itd., itd. Znači, od neke glupe objave, ali ako ti ne pristupiš ka tome sa nekim mindfulnessom, onda neće ni rezultata biti. A kad imaš tako nešto, onda znaš jer šta želimo da postignemo sa ovom objavom, kako ćemo ovo voditi, kako ono i tako dalje. Od toga procesi u prodaji, follow-upovanje je proces, procesi u customer experience, procesi, mislim, tamo u deliveriju, šta radimo, kako radimo, ne znam, na primjer, kod Dimitrija, dobijemo klijenta, sales je dobio klijenta i sad prelazi to na project menadžera. Project menadžer prvo, ne znam, zakaže sa klijentom taj onboarding sastanak ili pošalje prvo upitnik, pa onda sastanak, onda project menadžer razradi projekat, pa kreira tim koji će raditi na tome, pa napravi taj neki Gantt chart kako će to jedno sa drugim ići, da se, ne znam, urade neki funneli automatizacije koji se mogu onda krenuti da idu live i na koje onda se pravi neki marketing. Primer. Mislim, puno je toga. Mislim, sve što radimo, ja se držim jedne jednostavne rečenice, a to je svaku stvar koju uradim, gledam kako da je uradim zadnji put. Znači, kad nešto radim, da li snimam ekran, da li zapisujem neke korake, da mogu sutra to da delegiram nekome i da sam to odradio zadnji put. To ne znači da ću sutra delegirati, ali znam da imam napisano, da imam proces kojeg može neko drugi uzeti i odraditi bez mene i ako prođe preko onih tačaka, to će biti uspešno napravljen proces. I se dešava sad, radiš sa startupima, sa biznisima, da te pitaju, da ti ponude da budeš co-founder, da uđeš u deal, da Miho, hoćeš da budeš, ne znam, na koje funkciji u našem timu. Da, ali moj odgovor je uvek hvala, ali ne hvala. Jedno je to što mnogo predobro sebe poznajem i znam kako, ja kad uđem u nešto, uđem sa srcem. I ja i da bi dobio, ne znam, 5% i ja bi sasvim možda drugačije pristupio, jer onda je to mojih 5%, gde ja hoću neki ROI što pre, a to možda nije aligned sa tome šta klijent želi ili kako brzo želi. Ili, znači, ja si mislim da bi, ako bi ja bio na taj način upet u firmu, možda previše zastupao neki svoj interes, koji možda nije isti sa interesom ostalih vlasnika. I da mi to lepo sve izbegnemo, ne hvala, ajmo mi onako kako uvek radimo i to je to. Mislim, mi smo, dosta često me pitaju pa šta je ovo što vi radite, kako bi to najlakše objasnio. I ja u većini primjera kažem, dosta ljudi poznaje McKinsey, konzultantsku kuću McKinsey. To su najveća konzultantska kuća na ovom svetu. I ja im kažem, mi smo ti ko McKinsey sa dve razlike. Prva razlika je McKinsey radi sa vladama, sa korporacijama, a mi radimo sa preduzetnicima. To je prva razlika. A druga je to da McKinsey baš nema nekih pravih onih vrednosti. Mislim, ono kad pogledaš svi Enroni i ne znam sve pizdarije na ovom svetu koje su se dešavale, nekako je McKinsey tu bio konzultant. A mi gradimo na tim nekim zdravim moralima, zdravim vrednostima. Ali mi smo ti inače ko McKinsey varijanta, dođemo, uđemo, napravimo dar mar, obavimo ono što je potrebno i mi... I svi su srećni. Pa mislim oni koji prežive. Pa dobro. A sad imaš i čini se program neki gde radiš sa ljudima koji zarađuju, ne znam, 6 cifara pa žele da zarađuju 7 cifara. Da. Mislim, nije da je program, imam taj mastermind, ali to je sve na engleskome, to je za one koji su, ajde tu negde, od $500,000 do milion i žele da postave sistem da idu na ono, 7 figures, 8 figures, znači na par miliona ili na 10 miliona. Jesu to pojedinci ili startupi, manje firme, šta je to? Zavisi, zavisi kako ti, mislim, sve su to entrepreneri. E sad, da li je to njih više co-foundera ili je jedan sam, ali, znaš, šta je, startupi danas više vode ovi koji su u nekim IT stvarima, nešto sa tehnologijama, ali, mislim, sve što je novija firma bi mogao isto da kažeš da je isto startup, tako da, miks svega je. Mislim, ja kad pogledam sve ove klijente sa kojima smo do sada radili, to je od proizvodnje, do retaila, do usluga, online, offline, to su IT kompanije, SaaS kompanije, marketing kompanije, pa do veterinara, do proizvodnja nekih ženskih higijenskih proizvoda, do autoindustrije, mislim ono, jer znaš kako, taj proces rada, taj framework kako se biznis radi je uvek isti. E šta ide u njega, tu je razlika od firme do firme, od industrije do industrije. Ali sam taj framework je isti. Tako da kad razumeš taj framework kako idu stvari iz jedne u drugu, onda možeš jako mnogo različitim firmama. Pa evo samo ako pogledamo ovo na Balkanu, znači drafteri, oni crtaju za arhitekte, ovi su IT kompanija koja radi na tržištu za klijente, pa je drugi koji su SaaS kompanija, koji rade svoj produkt, pa veterinar, pa ova sa LinkedInom, pa jedna gospođa koja radi ovaj dropshipping, mislim e-commerce, pa ovaj računovodski servis, mislim, znači, eto ti... Različite niše skroz. Dva nisu ista. I svugde ide neki isti sistem, ali razlika je šta je u tome. Naprimjer, drafteri, oni nemaju jak marketing, jer je taj marketing više lični preko LinkedIna, jer to nije industrija gde bi ti napravio Facebook oglase i preko toga prodavao. E-commerce je samo marketing bez nekog jakog sales procesa, jer sales već završavaš u marketingu. Znači, razumemo te razlike, ali kad pogledaš marketing i sales proces kao proces, to je uvek ono know, like, trust. Client journey kroz koje gradiš poverenje. A samo sad koraci. Kako gledaš na ovo tržište? Ti si na tržištu edukacije, na tržištu coachinga. Kako gledaš na svetskom nivou i sad ovaj deo koji može da bude prisutan na našem tržištu? Kako misliš kako gledam? Pa u smislu, jer napreduje, ima sve više ljudi se pojavljuje, tvoj neki utisak, kako to izgleda? Mislim, glavno što ja vidim je to da su ljudi mnogo otvoreniji ka tome da skontaju da im je potrebno malo pomoći. Svi mi najlošiji smo kad radimo na svojim projektima. Znači, ja imam svoje neke i mentore i coacheve, jer ja ne vidim nekad stvari koje svakog bi drugačije učio, a nekad se zakucaš, ono, mislim, ja svakome kažem, ako si došao do nekog biznis coacha koji ti kaže, ja nemam coacha, ja sam biznis coach, ja sve znam, samo beži, ono, run forest run. Mislim, jer nema logike, jer tu su tvoja firma, druge emocije, drugo je kad ti gledaš drugoga. Mislim, to je isto ko, ne znam, tvoj kolega se zabavlja sa jednom devojkom, ti vidiš kako je to sve ludo, a oni dvoje... ne vide to. Isto je sa firmom. I tako da svi mi bi morali imati neke mentore, neke coacheve. Sad zavisno za koje stvari šta i zavisi u kom momentu ti treba malo više toga, u kom momentu ti je dovoljno možda da samo kad ti zatreba nešto, pa tad imaš par njih da nazoveš, da pozoveš i da apliciraš samo za taj neki detalj. Ali svi mi trebamo to. Mislim, imao si tu u gostima tatu od vašeg Novaka Đokovića. On je broj 1 na svetu, ima celu ekipu oko sebe. Zašto? Znači, znaš, ja kad pogledam ove korporacije sa kojima radim nekada, mislim, to je logika, to je klasika, da imaju raznorazne mentore, coacheve, konzultante i tako dalje. I tako isto bi moralo biti i za preduzetništvo. I mislim da, znaš, ja kad pogledam pre 25 godina, kad sam ja počinjao, niti je bilo ponude toga, mislim, bile su one konzultantske kuće, ali to je bilo, mislim, ono... za velike firme, da. Da, to si nisi mogao priuštiti kao mala firma, a i nije bilo to nešto popularno, nije bilo to u mainstreamu. A sad sve više i više dolazi. Mislim, ono, pre par godina u Sloveniji, ako si nekomu rekao, e, pa tebi bi možda bio potreba neki coach, mislim, to svako ti je prvi rekao, pa ček, šta misliš da je nešto, ono, znaš, ko da si mu rekao da mora da ide na psihijatra. Da, mada i kod psihijatra, mislim, sasvim ok, i svima nama nekad se sakupi, nabere, pa nam treba malo da izventiliramo, da popričamo. Mislim, više terapeuti nego psihijatri u takvim primjerima, ali mislim, svima nama su nam takve stvari potrebne i to je uopće nije ništa loše. E tu, na primjer, je razlika, na primjer, Amerika i Kanada je za to daleko najlekše tržište, jer su ljudi mnogo svesniji svega toga. Ali jeste i najteže tržište, jer, znaš, ono, ceo svet želi da radi sa Amerikancima, tako da je velika gužva. Tako da, na primjer, neko, ako bi hteo ove stvari da radi tu na području Balkana, mnogo manja mu je konkurencija, još uvek je mnogo ljudi kojima je mnogo lakše slušati te stvari na srpskome nego na engleskome, koji lakše razumu stvari ako je to na srpskome, tako da je po mome mnogo veća prilika lokalno. Samo ono što sam ja video tu lokalno, da ljudi koji po mome imaju jake kompetence, jako niske cene davaju. Ali stvarno jako niske. Ja sam video, jedan od mojih klijenata, trebala mu je neka podrška u marketingu, ali ne izvođenje, nego neka strategija. I tamo su mu dali ponudu za 30 sati rada 1200 evra, je li bilo tako? Znači, po 40 evra sat, bruto. Na to minus porez, minus sve ovo, mislim, ne znam zašto, ali... možda misle da, ono, konkurencija, nemaju nikakve razlike u odnosu na konkurenciju, pa gledaju samo dumping da naprave. Ne znam, mislim, kažem, ja sa svim sa kojim, mislim, i drafteri su bili, ono, slični, kao mi smo najniža cena, mi, ali, ono, ajmo mi smisliti neki drugi unique value proposition umesto cena, jer kad ti ideš, kad ti je biznis model, mi smo najjeftiniji, pa sutra će doći neki Kinez, Indijac, Pakistanac, neko ko će biti jeftiniji. To nije long term, na dugoročno i sustainable, kako bi rekao, ono, održivo na duge staze taj biznis model, jer uvek će se naći neko. Mislim, drugo je kad si ti već toliko velika, kao na primjer IKEA, i gde je taj cena ulaska u to tržište koje oni pokrivaju već toliko teško da ih to štiti pred sad, ne znam. A sad ovi sa draftanjem, mislim, vidi, to je na Upworku ponuda tih stvari koliko god hoćeš i uvek će se naći neko jeftiniji. I onda smo kod njih, na primjer, konkretno išli u kontrolu kvaliteta koju drugi ne rade, u dodatna pregledavanja, u to da su oni malo i konzultanti i pomažu u samoj pronalaženju rešenja koje će se upotrebiti. To da, na primjer, ne znam, imaju ljude koji pričaju njemački, koji znaju da rade na njemačkom tržištu, da oni ne trebaju klijenti da prevode i tako i tako. Iz tih stvari smo sklapali taj unique value proposition i kad ti znaš da ga dobro komuniciraš, oni su daleko od najjeftinijih, oni sad postaju najskuplji u svojoj branži. U Srbiji su skuplji, mislim da za 3, 4, 5 puta od sve konkurencije, ali oni su sad dobili takvo ime da kad se radi dosta veliki projekti, investitori insistiraju da mora se raditi sa njima, jer znaju kakav je njihov proces, da ne prave greške, da je sve pregledano, da mogu biti mirni i to znači mnogo više nego sama cena. Znaš kako je? Jedna od knjiga koje jako volim preporučivati je 5 jezika ljubavi. Svi mi imamo različite jezike ljubavi. Znaš, na primjer, kad nešto kupujemo. Mislim, jer ako ih ne bi imali, onda, na primjer, ne znam, Mercedes, BMW, Audi ne bi nikad nijedan auto prodali. Ako bi bila samo cena, onda bi svi vozili Kia ili Daču ili šta ja znam šta. Tako da razumevanje toga i to upariti sa tim nekim nišama, sa tim nekim idealnim klijentima kojima prodaješ, ok, naći će se naravno ti koji gledaju samu cenu, ali to nisu njihovi idealni klijenti. Mislim, izvini, ali na ovom svetu je toliko arhitekta, nikad nećeš povatati sve. Nađi si one koji su za tebe cool i ka tome radi. Ali eto, oni su još pre 2 godine bili firma sa, mislim da 15 ljudi, sad su već na nekih 70, 80, ja mislim da krajem sledeće godine oni će biti oko 250, 300 ljudi sigurno, mislim to stvarno... To je rast. Ali mislim nekad je malo SS-ovsko, ono, kako ih ganjam, tako da, ali mislim ono, mladi su, pa ajde neko iskoristimo malo. Mogu da izdrže. Da, mogu da izdrže. Kažem, prilagodimo se mi klijentima, ali kod njih kad vidim ono što ne bi, ajmo jako. Što da se iskoristi. I sad kad radiš i sa Amerikancima, radiš sa našim ljudima, šta je glavna razlika u mindsetu? Jer primećuješ to da je mindset ono, ovi nešto imaju, što ovi nemaju, šta može tu da se dopuni, šta možemo da naučimo? Da, jako različno. Mislim, mi smo do sad imali klijente od svugde, od Novog Zelanda, Australije, nekoliko iz Koreje, i drugih nekih azijskih država, iz nekoliko država tu u Evropi, Kanačane, Amerikance, Mehikance, tako da mislim, ono, i jesu, mnogo velike razlike su. Naprimer, ovde jako mnogo ljudi mi, ono, ovo je Srbija, pa ko će ovde da mi plati, pa ko će ovo ovoliko, pa šta ću ja tamo nešto na nekom stranom tržištu, pa kad vide da sam ja iz Srbije, šta će si misliti. Mislim, to su i drafteri, to je i ova devojka za LinkedIn. Mislim, ona, ja se sećam, Bože, šta sam s njom je sve preživeo. Mi smo bili baš na neku kafu smo otišli da malo uđemo u ovu priču, da i pokažem šta treba tačno da radi i ona kaže, ju pa koliko mogu ja to da računam? Ja ono mrtvo hladno kažem, pa vidi prosečne cene su tu oko 2,5 do 5.000 dolara mesečno. Kad je ona krenula da se dere na mene pred celom kafanom, da ja sam lud, da ko će njoj u Srbiji toliko da plati, pa šta ja mislim, pa odakle si ti došao, pa ti nemaš pojma šta je Balkan, pa ti živiš u nekom svom svetu, ti i tvoji Amerikanci, pita je sada. Šta će ti reći, ali mislim to su na primjer neke te klasične sa kojima, zato toliko jako volim ovu priču sa drafterima, jer na početku, znaš, kad sam ja pričao tim mojim klijentima iz inostranstva, onda su uvijek imali ovde izgovor, pa dobro, to može u Nemačkoj, tako, to tu ne ide, znači to može u Nemačkoj, to može u Americi, ali ovde to ne ide i ovo mi je baš ono šta ne može. Mislim, ono, pričali smo pre intervjua, ajde da ne spominjemo firmu, ali jedna od većih srpskih kompanija koja isporučuje robu na tvoj dom. I ja sam non-stop imao s njihovim paketima probleme, ja nađem na LinkedInu vlasnika, pošaljem mu poruku i on prva stvar koja je bilo, pa znate, slažem se, ali to je Srbija, tu su dostave ovakve, onakve, izvini, poruči nešto iz Ikeje. Baš sam gledao sad zadnji put kad sam poručivao, oni koriste Bex. E sad, šta su oni to drugačije napravili? Ali poručiš, dobiješ mail, kad je to spakovano dobiješ nov mail, ujutro dobiješ od Beksa poruku, nazove te čovek, dogovoriš se, donese ti ono cakum pakum, ono onako kako treba, profesionalno, znači može se i u Srbiji. Tako da tu se najviše susrećemo sa time. Amerikanci, oni, na primjer, oni imaju one velike, vide mnogo veće, a oni imaju druge, oni imaju te neke, ajde da kažemo možda više te neke unutrašnje demone oko failera, oko šta ako mi ne uspe, šta će kolegi da kažu, šta će ovo, šta će ono. Tako, mislim, neke stvari se ponavljaju po celom svetu, a neke stvari su, ajde da kažem, malo specifičnije po nekim država. A koliko nama to fali to da ciljamo veće, to što si rekao, kaže, oni ciljaju to veće, traže, kad ulaze u biznis, oni gledaju da to bude ono puta 10, puta 20, a ovdje ljudi, da kažem, da su skromni, ono, pravimo biznis, pa neka zarađuje par hiljada evra mesečno i to je to. Mislim, ja uvek pitam istu stvar, šta je za tebe dosta? Ajmo prvo to raščistiti, jer uopće nema potrebe da svi mi želimo milione i milijarde i ne znam šta. Ajmo prvo raščistiti šta je tebi dosta i onda ajmo prilagoditi tome. Ako je tebi dosta i ne vidiš duže i ti ćeš biti zadovoljan i sretan ako zaradiš, ajde kažemo, 10.000 evra mesečno, što nije nešto jako teško postići, ok, sasvim ok. Znači, ali problem je kad želimo mnogo, a onda sami sebi stvaramo opravdanja kroz zašto tu gde jesam ne može. Mislim, ono, prvo, ko te tera da si ovde, možeš slobodno, mislim, idi gde god hoćeš. Mislim, ono, nije ti niko dao pištol na glavu pa rekao, ne, ti moraš da budeš u, ne znam, ovom selu, gde god i ne smeš da mrdneš iz njega. Ali imate onog gospodina, gde je onaj što radi one obrve i to. A Branko Babić. Da, mislim, to je, mislim, nije baš neka, nije on sad iz Beograda, nego šta je to neko... Ratkovo. Da, neki gradić mali ili neko selo ili šta je, mislim, ja ne poznajem toliko tu priču, ali znam da je iz neke provincije. I eto ga, čovjek šta je uradio. Napravi svetski biznis. Sve se može. Jedan moj partner iz prošlosti, iz onog mog jednog start-upa, on je uvek govorio, onaj koji hoće da nađe način da nešto učini, naći će, a onaj koji hoće da nađe način zašto nešto da ne učini, isto će ga naći. E sad, mislim, ja jedna od prvih stvari koje sam u Srbiji naučio je da rđavom, znaš, šta i dlake smetaju i jako često vidim taj mentalitet, ono, mislim, ono, ajmo naći sve zašto nešto ne ide i zašto nešto ne može i vidim jako ogromno tog nekog negativizma kojeg je trebao očistiti. Eto, ja se baš nadam da kroz i one meetupove koje radim koliko mogu, sad zbog korone nismo mogli nešto mnogo i kroz ove i uspešne priče ja se nadam da ćemo još mnogo drugih case studija staviti na taj domen, da to neće biti jedan jedini, nego da ćemo dodavati tih uspešnih priča iz ovih prostora još mnogo, pa kroz i ove podcastove i sve te stvari i pričanju o tim lokalnim stvarima, o lokalnim pričama, da ćemo uspeti da stvorimo neku, da operemo taj negativizam iz glave. Ali Da, sasvim nepotrebno. Lako je tebi, ti si iz Slovenije, iz Evropske unije, lako je tebi, ti si... Zato ja i ne pričam, ja se baš trudim što manje o sebi da pričam, nego da pričam o drafterima, da pričamo, ova devojka sa LinkedIna je Sanja, da pričamo o Dimitriju, da pričamo o svim tim drugim pričama koje su tu lokalne, na primer, ajde, malkice o Sanji. Sanja je radila, kako se ono zove, gde ti svaki mesec šalju one fakture kad živiš u stanu. Infostan. Tako nešto. Mislim, u Novom Sadu, u toj... Dobro, da. Da, u toj firmi. Tati je imala... Ajde, u ženama se ne sme govoriti o godinama, ali nije bila više toliko mlada. Ajde da kažemo da je bila u kasnim 30-ima, a u to vreme nije ni znala šta LinkedIn uopće je, ali imala je neku jaku želju, živala je sa roditeljima još, imala tu neku, mislim nije imala lošu platu za Novi Sad, ali ništa posebno, ali imala je ogromnu želju. A njena želja je bila to da može konačno da ide na svoje. I imala je jako mnogo tih blokada. Ja sam onda radio razne eksperimente u stilu da je morala da sakuplja brojeve telefona od dečka koji su prolazili i tako. Samo da bi je razbio onaj, znaš ono da, jer video sam da kad dođe do firme svega se je plašila. Ajde, rekao, ajmo malo privatno da malo izađemo iz zone komforta, da je izbacujemo iz te zone komforta, da postaje komfortna van komforta, pa onda će se to rezultirati i u firmi, da će i tamo na isti način. Mislim, imam nekad malo ono čudne pristupe, ali eto. Ali radi, a? Rade, da. Ali eto, pričati o takvim pričama, ona bez... nikakvog nekog backgrounda, ona nije ni iz preduzetničke familije, nije nikad nešto studirala u preduzetništvu, niti je poznavala nešto, mislim, ništa nije imala nekih poluga da kažeš, i eto, sad ima 40 zaposlenih. Svaka čast, to je skok iz državne firme da napraviš ti nešto sa 40. Od septembra 2018. je krenula. A sad smo septembar 21. Znači 3 godine. Za 3 godine, ali 40 zaposlenih ti da napraviš, ko je to skok za 3 godine? Kažem ti, eto i drafteri u godinu dana, kroz koronu, kroz najlošije možne uvete, 3 puta promet, još više profit i sad i zaposleni rastu i sve te stvari. Mislim, može se, sve se može. Sve se može, ali ono, s tim stavom da ti tražiš neko opravdanje sad. Sigurno, ja ne mogu zato što, mnogo je lakše da ti sedneš i da razmišljaš sad zašto ti ne možeš, a neko je uspešan. Pa bit će, ne znam, navio si primere, država, ne znam, krediti, lako je njemu, on ima od koga da se zaduži. Pazi ti taj komentar, ono, koliko je to, ali kažem, nadam se da će i oni u nekom trenutku prebaciti taj ono prag, jer ti sa tim stavom, ja napisao sam jedan komentar, isto bio u tom fazonu kao lako je njemu, on imao ko da mu pozajmi da bi pokrenuo biznis, rekao sa tim stavom garantovano ne može ništa da napraviš. I sad pričao si ti, dosta si pričao o tim prihvatanju odgovornosti, pa možemo tu temu, kako možemo to da primjenimo na ličnom primjeru, da ono, ako ne prihvatamo tu odgovornost, kako da prihvatamo više odgovornosti? Kako se to uči? Jel može da se nauči? Nauči. Mislim, nije ono otvoriš knjigu pa pročitaš nešto, nego to je više praktikovanje toga. Mislim, što pre dođeš do toga da razumeš da si za sve u ovom životu kriv sam, to će ti biti lakše i bolje. Sad padne ovo na nas dvoje. Niko me nije terao da dođem kod tebe. Niko me nije, znaš, ono, mislim, možemo mi da kažemo, ovi građevinci što su radili, pa to je njihovo... Ok, jeste, ali mislim, ja sam napravio odluku da budem tu, ja sam došao, mogao sam, ne znam, da kažem ne, hvala, neću. Tako da, ja baš sam zagovornik, sad opet ne znam na srpskom, je to da kažem, extreme accountability. Znači da baš ideš u ekstreme, jer finta je, ako sam ja za nešto da je na meni, da sam ja kriv, onda ja im mogu nešto da uradim. A ako nisam, onda ne mogu ništa uraditi. Onda sam pasivan i onda ako neko nešto drug ne uradi, onda ja mogu samo da stojim na mesto. Ja ne želim da stojim na mesto. Jer ako ja... jedan quote koji je, mislim da moj, je respect everyone, wait for no one. Znači, poštuj svakoga, ali ne čekaj na nikoga. To je ovo je tvoj život, tvoji ciljevi, tvoji snovi, tvoje želje, i uradi ono što moraš da uradiš da bi to postigao. Ja i ti se dogovorimo da ćemo nešto zajedno raditi i onda ti se ne javiš. Ok, mi smo kolege, ali raditi nećemo. Ali ne mogu ja da sam da žalim, znaš šta, mislim, ja bi, ali vlada nije poslao ono što smo, vidi, na taj način se biznis neće raditi. Znači, ja sam jako velik zagovornik tog baš ekstremnog tog responsibility-a, ali to, ne znam, možda i postoji neki način da se to nauči ili ubrza, ali ja mislim da je to samo praktikovanje. Što više to praktikuješ, to više i više i više toga imaš. A zona komfora, rekao si malo pre da si tražio sanje, da traži brojeve telefona. Kako sebe izbacuješ? Pričao si negde da si pravio neki izazov gde ćeš raditi 100 novih stvari. Da, to je bilo 2014. Decembar 2013. smo imali nešto, neku godišnjicu nečega iz osnovne škole. Ne znam ni šta točno, one male mature ili šta je znam čega. I odlučili su, mi smo bili, jer ja sam tu isto iz jednog sela pored Ljubljane, tamo bili smo 3 razreda u tom istom godišnjici i kao napravit ćemo to zajedno. I ja dođem na to, ja ko da nisam otišao, mislim ono, ko da su sve stvari nisi promenili, jer više manje oni su svi ostali tamo. Retki smo bili koji smo išli u Ljubljanu da idemo u srednju školu, jer ti si imao tamo i blizu i srednje škole i sve to i više manje su svi tamo ostali. Ja ih gledam, ja ih slušam, ono, ko da se nije prošlo, ne znam, 15, 20, 30, šta ja znam koliko godina od tada. I ništa, ovo se završi, meni je bila muka, mislim, stvarno mi je bila muka. Niti su oni mene razumeli, niti sam ja njih razumeo, mislim, ono, bukvalno ko da je jedan iz Kine, a drugi iz Njemačke i sad oni ne znaju ništa jezika osim svog i probaju da komuniciraju. Tako nekako sam se ja tamo osjećao. I ja se vraćam, ja se vozim u Ljubljanu, i kažem si, ne daj Bože da ja tako ostanem u tim nekim starim vremenima, mislim ono da mi se ništa ne događa i sve to. I ono, ko slučajno par dana kasnije, ja ne znam, bio je na nekoj televiziji film, onaj Bucket List, što ovaj Jack Nicholson i ovaj, kako je, ovaj crnac koji... Morgan Freeman. Da. Oni igraju u tom filmu i ono baš lep film i tad sam si rekao, ove godine 2014. svake nedelje moram da uradim bar jednu stvar koju još u životu nisam uradio i sa jednim pravilom da druga vrsta pivu koju još nisam popio ne važi ka to jedne nove stvari. I to su bile razne stvari. Od toga da sam prvi put u životu probao bezkofeinsku kafu, ništa posebno, do toga da sam prvi put išao u Moskvu i Sankt Petersburg, do toga da sam išao na časove zumbe, do, mislim, svašta. I kad mi je nestala ideja, imaš bucketlist.org ili tako nešto i tamo ljudi postaju svoje neke bucket listove i tako pronalaziš ideje. Šta je bilo najteže tu? Pa najteže je bilo to svaki nedelj raditi, jer znaš, nije tako lako, ono, prvih par nedelja ide super, ali onda ti polako već malo nestane ideja. Ali ja sam si to zapisivao u onaj mali moleskin, zapisao sam si šta sam uradio i moj feeling nakon, jer sve sam išao neopterećen razmišljanjem. Znači, meni nije bilo da ću unapred razmišljati da li će mi se to svidjeti ili neće, ovo, ono, ne. Probam, uradim, evo, na primjer, jedna stvar koja odvratna, nikad više u životu je nećem probati. To je bilo baš u Moskvi, nađem ja neku pivovaru moskovsku, imali su fantastično pivo, kraft pivo, i uz to kao kažu, e, uz to ide ova od praseta uvo. Ali oni ne izvade ono belo, ono meku kost. I onda to ispeku, ja sam mislio da to će biti, znaš, ko čvarci, ali mekano, bez one kosti. Ja kad krenem to da, i ono, gric, ti samo ono kost glodaš, mislim, bar meni je bilo odvratno, ali stvarno odvratno, to u životu više nikad neću da probam. Ali tako, ja sam na te godine napravio 136 stvari koje nikad u životu pre toga nisam uradio. Kažem, od malih do srednjih, do velikih, mnogo njih se mi nije svidjelo i nikad u životu više ih neću probati. Mnogo njih je bilo ok, a bile su, na primjer, takve stvari koje, ono, wow, nikad ne bi znao. Tako da, bila je tu kombinacija svega, ali ono što je poanta te godine je da se nikad u životu nisam osjećao mlađe i bolje i pre toga. Mislim, ja i sad svake godine gledam da bar jedno 10-15 stvari stavim na neki micro bucket list, ne mogu više svake nedelje, jer stvarno, znaš, i onda kad ideš, na primjer, u Moskvu, ti u nedelji dana napraviš 10 stvari novih, ali to ne znači da onda 10 nedelja pauziraš, nego svaku nedelju minimum jedna stvar, a može više. Bio sam i pre toga par puta u Torontu, ali tad sam opet išao te godine u Torontu i, na primjer, prvi put sam bio na onom CN Toweru, na vrhu gore se vežeš sa nekim kablom, te vežu i ti sad četaš okolo toga, a to je ne znam koliko visoko, 160 metara i tako, bukvalno kao da ćeš pasti dole i tako šetaš po rubu, mislim, ono, eto, to ne znam, nisam siguran da mi treba još ponavljati to, ali bilo je cool jednom probati, mislim, ništa loše, ali nije bi bilo nešto da bi rekao, ovo moram svake godine da ponovim. Znači, to je recept, preporuka za izlaženje iz komfort zone. Da, da, da. Tako postaneš komfortan sa biti van komfortne zone. I onda ti to postane neki mindset i onda ti uopće te stvari više nisu problem. I onda se lagano izbacuješ iz komfort zone. Isto si pričao da, ono, ako ne praviš duži vremenski period, ne praviš greške, znači da si u toj nekoj tvojoj zoni, da ne učiš ništa novo. Da, pa mislim, ajmo sada malo na teoriju failera i comfort zone. Znači, kad si ti preduzetnik, neka od definicija, mislim, mada ne veži to samo za preduzetnike i, na primjer, vrhunski športnik i tako dalje, mislim, ono, ljudi koji imaju neke, ili je to možda neko koji pravi neku neprofitnu fundaciju i želi, ne znam, sad spasiti, ne znam, svu decu Afrike. Znači, neke, ono, crazy big ideas, ili želimo na Mars, ili šta ja znam šta. Sad, kad si ti entrepreneur, po nekoj toj definiciji ti, jer razlika je u engleskom jeziku, je razlika između entrepreneura i business ownera. Business owner je ono, imaš nešto lokalno, za porodicu i to, a entrepreneur je to, Elon Musk, Steve Jobs i tako dalje. Mislim, to je ono, big dreams, big goals. E sad, kad ti ideš ka nečem takvome, ti ćeš neminovno morati uraditi brdo stvari koje još do sada nisi uradio. Mislim, jer da ti to već sve znaš, ti bi već bio tamo. Znači, ako tek ideš ka tome, ti ćeš morati raditi brdo nekih novih stvari. Kad mi radimo nešto prvi, drugi, treći put, mnogo je veći procenat mogućnosti da nam neće uspjeti nego da će nam uspjeti. Nije 50-50, nego je mnogo više ka neuspehu nego ka uspehu. Ali kako budemo to ponavljali, tako će nam to postati neki novi comfort zone. Znači, pogotovo kad si ti preduzetnik, kad imaš one neke velike ideje, ti ćeš prosto morati biti van komfort zone, jer tvoja komfort zona je gde si danas. A to očigledno nije ono što želiš. I sad, morat ćeš biti van komfort zone. I što pre ti postane to komfortno, to bolje. I tu, znaš, Amerikanci vole da kaže da dve stvari su garant na ovom svetu. Da ćemo umreti i da moraš platiti poreze. A ja dodajem da je još treća, a to je da na tom našem putu ćemo mnogo neuspeha doživjeti. I kažem, mislim, mi svaki dan u neštom failamo. Mislim, nekad su to mali failerići, a nekad su to neke malo masovnije stvari. Ja se plašim ako vidim da par dana nešto nismo failovali. Meni je to grozno. Zašto? Jer znam da nismo gurali se onako koliko bi mogli. Znači, ja se plašim toga da ne failujemo, a ne plašim failovanja. I to je onaj, po mome, pravi pristup, pravi mindset, pogotovo kad si onaj klasični entrepreneur koji ima stvarno neke... Jer prosto ne možeš postići ogromne stvari ako... Zato i ono što ja uvek kažem, fail fast, fail forward. Jer jedino na taj način ubrzavaš to da ideš ka tom uspehu ili ka tom cilju kojeg želiš postići. To je odlična filozofija. Imaš neki sad neuspeh koji ti se desio skoro, a možeš da ga spomeneš. Onako da je bio... Neka onaj 2009. godine, neki manji. Pa vidi, mislim, evo, već 2 godine imam neuspeh za neuspehom, imam neke programe koje imam već snimljene i non stop se to malo pomalo prodaje, ali nikako da skontamo sa ovim našima iz marketinga i to da bi to išlo kako treba. Mislim, ono, nije da je to sad neki problem, to mi je kao neki ono side hustle sa strane, ali baš mi, to je za ove mompreneurs, znači mame koje imaju decu, muž radi u nekoj kompaniji i ona bi nešto sa strane. I to mi je baš ono, jer imamo, znaš, onaj isti why, oni su za porodicu, ja za porodicu i baš mi je ono blizu srca da im pomognem. I imam već sve napravljeno, sve snimljeno, ali, ono, da ga jebeš, izvini, ali ja ne znam šta, 2 godine se već zajebavamo sa time, mislim, nije da to sad svaki dan, ono, wow, lupamo glavu, nego, ono, pa malo pustimo, pa vidimo šta se desilo, pa napravimo malo analizu, pa popravimo, pa ja mislim da smo već jedno 17 puta popravljali sve to i, eto, ne znam. I... Valjda ćemo jednog dana, mislim, ne odustajem, jer je stvarno nešto što mi je blizu srca, ali eto, da, ne znam šta ti kažem. To ono, bukvalno što si rekao, da ga jebeba. Da, ne znam kako drugačije da kažem, izvini. Šta se dešava? E sad spomenuo si da, ono, pretrpani smo sadržajem, ima sadržaj na YouTube-u, ima knjiga i da je sad više nego ikada potrebno da budemo onaj ko selektuje te informacije. Da. Mislim, moramo, najbolji način, kako su to objasnili u jednoj knjigi, kontekst i kontent. Znači, kontent je bila ova voda, a kontekst je bila čaša. I sad ako imam ja čašu od 3 decilitra, a ovdje imam pola litre, ako ja krenem da ubacujem u čašu, tu će polako da ide preko. A ako ja imam ovde pola litre, a čaša je ona za super pivo od litre, onda će biti samo napola puno. I da i previše znanja u tu čašu turiti nije dobro jer će ići preko, a ako imamo preveliku čašu i premalo znanja stavimo unutra, opet neće biti dobro ili će biti napola puno. Znači, najbolja varijanta je, vidim da ti imaš puno knjiga, je nešto malo pročitati ili YouTube ili ovo ili ono ili neki kursić ili šta ja znam šta i onda aplicirati. Ja se sećam već kad sam išao na kurs salse, tad nam je učiteljica rekla, za svakih sat vremena što vi provedete jednom nedeljno ovde, vi morate bar 2-3 sata plesati. Ako vi to nećete raditi, vi nikad nećete napredovati. Ili ne, ni malo brzo. Najbolji način vam je to. Znači, mnogo ljudi samo, ono, kako je to, knowledge hoarding, ono da, znaš, ono, samo sakupe, upija, ali nikad to ne implementiraju. Čak zna da blokira, ono, kad trebam još jedan kurs, još jedna knjiga, još jedna čeka, lakše da ti konzumiraš nego da kreneš da primenjuješ to. Pa, zato sam ja dosta često rekao, znaš, ja nemam neko oficijalno obrazovanje. Mislim, imam ono, završio sam onda večernu neku srednju školu od 3 godine, ono kao trgovačku, ono, da idem u Merkator da prodajem salame. čisto da je mama bila sretna, jer mi je non stop ono, pa ne možeš samo osnovnu školu, ne možeš samo osnovnu školu, i onda ajde nešto čisto da bude mama sretna. Ali nikad nisam imao tog nekog oficijalnog znanja i ja se nikad nisam o sebi ni razmišljao da sam ja nešto pametan ili intelektualan. I ja sam uvek išao po sistemu bolje ispasti glup nego iz aviona. Ajmo, kreni pa kreni. E, to isto nije bilo dobro, jer ta moj kreni pa kreni, znaš, a je usput ništa ne nauči i doveo me tamo gde je doveo. Znači, ni taj moja varijanta nije dobra, ali ja sam bar kretao se. A koliko imam ja mojih prijatelja, kolega, poznanika koji su završili fakultete i doktorate i ne znam šta, vidi, svaku ideju koju dobiju uvek nađu nešto zašto da je ne naprave. Jer toliko vremena ono, probaju sve sa glavom, ali ne možeš. Analize, paralize. Da. Moraš, u jednom momentu moraš krenuti. I zato tu ta kombinacija, zato, na primjer, imati tako nekog mentora, kouča ili tako nešto, znači neko koji će znati da te gura u pravi pravac. Aha, sad ti treba malo znanja, evo naučimo. E sad moramo to da implementiramo. E sad možemo malo dodamo, pa implementiramo, pa dodamo, pa implementiramo. I to je najbrži način. Znači, ni samo implementacija, ni samo učenje, nijedno te neće dovesti tamo gde treba. E, imaš neke rutine ono koje primenjaš svakog dana? Pa, puno rutina. Jedno je jutarnja rutina, onda neka mini rutinica preko celog dana za čekirati kakva mi je energija. Šta znači to ono čekirati kakva je energija? Pričao si o tome dosta i zanimljiva je tema. Da. Gde se mi fokusiramo na taj management, imamo toliko vremena, međutim energija koje... Pa mislim, sad kako to, ja mislim, objasniti je isto kao da bi probao nekome da objasniš kako mirišu ruže, ali, znaš, mislim, svi mi, ako se zaustaviš, imaš neki osjećaj kako se osjećaš u ovom momentu. Sad, da li sam ja sad nek pozitivne volje, dobre, da li imam energiju, da li sam, znaš, prisutan ovde, ili sam se ispraznio, pa se malo vučem, pa mi je ono sve teško. Znači, svi mi to, ok, koliko mi sad, sati 45 minuta već i, znaš, ono, naravno, 2 sata ovako pričati, malo ti ispraznije neku energiju. I sad, znati kako podići tu energiju, šta napraviti, ne znam, malo očetati, malo meditacije, malo nadisati, malo ovo ono. Mislim, ja to objašnjavam, razmišlji ko one stare Nokije, kad si zaboravio noću da je staviš da se puni i onda ceo dan si imao neke sastanke okolo naokolo i onda si nosio taj punjač od kafane do kafane, jer mogu tu za 10 minuta, mogu tu, da si nekako izgurao dan. Isto je sa našom energijom. I sad tako mi možemo imati ceo dan slobodan, da možemo raditi to-do za to-dojem, ali ako je naša energija ono, budi se ujutro, još si od juče od kafane malo ono ošamoćen, pa pogledaš napolje, pa tu neka tama, pa oblaci, pa malo kiša i šta ja znam, možda još neki loš telefon ili tako nešto, ti nećeš ništa uraditi taj dan. A onda imaš drugi dan gde, ne znam, lepo si se naspavao, kreneš sa nekim zdravim, dobrim doručkom, podigne ti se energija još više, sunce napolju gore dole i ti ono u 2 sata završiš ono što bi inače nedelju dana ti trebalo. Znači, time management, ja ne kažem da ne učiti o time managementu, ali pre njega dolazi energija. Tek kad je tebi energija kvalitetna, e onda će ti jako koristiti i time management i strategije i aplikacije i sistemi i sve te stvari. I šta radiš sad kad ti energija nije, umorio si se, napraviš pauzu neku ili... Pa evo sad, na primjer, gledam to da malo popijem svake toliko malo vode, jer hidracija je jako bitna. Slabo piješ, ja sam već popio. Da, a dobro, mislim, ok, ja sam uvek bio pričljiv, tako da, znaš, to je uvek moj problem, jer ja ne znam ništa na kratko da snimim, tako da ovo je fantastično za onakav kakav ja jesam po prirodi, ali tako da sam već navikao po 2-3 sata ono na Zoom pozivu biti i da mogu držati energiju. Ali eto, da ti dam primjer. Umesto da iz Novog Sada krenem taman, ja i kolega smo lepo krenuli u 9:30, znači ništa nisam imao ujutro, lepo sve srediti, pse, jedno, drugo, popiti kaficu, znaš, ono lepo, lagano, tuš, spremiti se. Ja sam bio 9:15 spreman, lepo njega počekao, on je došao, eto, došli smo ovde u 11, našli tu ovo kod tebe, ovu kafanicu gde imaju nešto vegansko, vegetarijanska varijanta, tako jako laka stvar, ono lepo doručkić, vidi ono, znaš, i sve lepo lagano, mirno, jer meni je danas fokus da odradimo ovo i svu energiju celog dana, ovo. I sad, naravno, radujem se i kad budemo završili, jer znam da nas čeka jedno ili dve pivca, tako da, znaš, ono, imam i nešto čemu se radujem. A i onda, mene ništa ne čeka, mislim, znaš, ja danas nemam ništa, jer mi je bio fokus da ovo, jednu stvar, ali tu kako treba. Bolje to nego da se rašaram na 1000 mesta. A znam kako je to ranije bilo, ja bi krenuo u zadnjom sekundu, pa onda ovde jedva možda došao na minut tačno ili se još izvinjavao. Pa gledaš u sat, kada ćeš. Da, i sad, jao vidi, jao, ja imam već sastanke napred. Ma ne bre čoveče, smiri se, uživaj malo u životu, ono lepo. I zato ja, mislim, sad nemam nikakvog problema sa održavanjem. Eto, to je moj pristup ka toj energiji. Primer, kao eto današnji dan. To je skroz suprotnost, ono je sad hasal propagandi koje smo izduženi, a? Ju Bože. A mora se da pitao to. Da, ne, mislim, ono, ali izvini, Gary V je našao dobru marketing nišu i našao si je neki audience, ali mislim, samo gledaj šta radi i kako radi majketi. Mislim, on ima tih 20-30 ljudi koji skaču tamo oko njega. Mislim, ne ti meni o hasal, grind, jer to što on radi nije hasal, grind, nego je samo našao o čemu da priča. Tako da, mislim, ono, ali to, pogotovo ovi mladi su to pokupili i ti kao entrepreneurima, kakav bre, ono, hustle, grind, smart, ne hard. To ti je poanta. Mislim, ono, niko još nije pobedio na firegroundu, ili ako, ono, gledaš ratovanje. Nikad nije vojnik u prvom redu onaj koji pobedi, nego onaj general koji sedi gore na brdu, koji nadgleda dole, koji pravi strategiju, ovo, ono, mislim, ajde, mislim, ne sere previše. Mora da te pitam, jer smo baš u ne znam da li prva ili već druga epizoda smo zagrebali tu temu i onda su ljudi javili, kako možete da napadete Gary V, jer je ono, svestan sam posebno ono, taj uticaj gde mladi ono misle da je sad ok, da ti ono krećeš da radiš ceo dan, da izgledaš zauzeto, znači ne da radiš ono, nego ti izgledaš zauzeto, ja se sad trpam obaveza, ti si sad zaređio 10 podcasta danas da održiš, jer je to taj mentalitet koji ti voliš, ono, taj stil života. Međutim, s druge strane, kad ti pogledaš, je li to preduzetništvo, ono, da ti ceo dan radiš, da si ti ceo dan zauzet, da nemaš vremena za porodicu, uživanje, ili ti želiš da napraviš nešto što može da funkcioniše ono? Da se razumemo, Gary V je više puta sam rekao, ja sam namerno odabrao, ja znam da ne vidim decu, da ne vidim ženu, ali ja sam, mada kažem, u tome je toliko PR-a, mislim, jer nije baš istina to što priča, ali ok, ali on to istako. To je isto kao, znaš, ono, i ja bi bio milijarder, i ja bi bio Elon Musk. Da, ali jel ti znaš šta sa time dolazi? To sam baš sad sa jednim klijentom pričao, mislim, ono, stvarno mu dobro ide, kad smo krenuli raditi, on je bio na 7 figures, sad se već bliža 9 figures. I on stvarno želi ka tom 10 figure plus da ide, ali sam mu rekao, mislim, ajde ti malo razmisli zašto, šta je ono poanta, jer morat ćeš onda imati obezbeđenja, morat ćeš ovo, morat ćeš ono, mislim, ide ogromno stvari, znaš, mi bi svi samo uzeli ono što je lepo, kao što, pa kao što sam ja... Da preskočimo taj put, da. Kao što je meni bilo lepo kad sam gledao tato kako se vozi avionima pa jede po restoranima. Ah, šta sam ja znao, šta sve još ide u biznis, što nije onoliko lepo kako je ono dvoje izgledalo, znaš, ali to je to, mislim, okej, ako ti je poanta u životu, mislim, skontaj kod sebe šta su tebi neke vrednosti, šta su ti prioriteti i onda gledaj da to živiš, jer koliko ja ljudi poznajem koji kažu, du, meni je porodica prioritet, a nikad ne nađe vreme za porodicu. Pa izvini, onda ti nije porodica prioritet, mislim, mnogo manje slušaj ljude, samo gledaj šta rade i oni će ti reći sve. I koje su njihovi vrednosti, koji su njihovi prioriteti u životu, sve će ti reći, samo ih ne slušaj. Samo gledaj, posmatraj. Kao, treba doći na vreme, zakasni 2 sata. Kao time management. Šta imaš od knjige da preporučiš? Šta je na tebe ostavilo dobar utisak? Pa jedna sigurno super knjiga, ovo što sam rekao je 5 jezika ljubavi. 5 ljubavnih jezika ili 5 jezika ljubavi. Ova je sigurno jako dobra za lidere, za poduzetnike, jer kažem, samo moraš malo filter uključiti, jer knjiga je naravno napisana za ono muž-žena veze, ali kad malo pokreneš razmišljanje, vidiš da svi mi, mislim, i radnici imaju svoje jezike ljubavi, i lideri, i partneri, i dobavljači, i kupci, znači samo je treba to malo istražiti i onda možeš jako dobro da prilagodiš komunikaciju, način komuniciranja i sve te stvari. To je jedna. Druga koja je jako dobra je fuck it. Samo što pišeš je F, pa onda zvezdica, zvezdica, K, it. I to je kao malo ona zen teorija, ali predstavljena jako na evropski način, ono kako pustiti neke stvari, kako se fokusirati na proces, a ne na ciljeve, a ne videti proces koji treba da dovede do tog cilja. Onda, za one koji hoću malo više, možda Emotional Intelligence 2.0, 2.0. Da, 2.0, tako je, baš se zove, jako dobro. Goleman, a? Goleman. Nemam pojma ko je autor. Onda isto dobra, ovo sad sam ja baš pročitao, Strategic Storytelling, to je, na primjer, za start-upove fantastična stvar, kako pripremiti ono top-down prezentacije, pičovanje. Znači, to nije ono da ideš na binu ispred 1000 ljudi, to nije onaj keynote telling, nego to ti je ono baš boardroom, kad imaš par stakeholdera, kako prezentovati, kako dobro napraviti neki story, kako ga povezati, ali u biznisu, kroz KPI-eve, kroz to, ali na pravi način, kako tu top-down komunikaciju raditi. E, to je napisao Dave McKinsey. Tako da, eto, možda za sad, eto, možda još jedna Flow. Flow. Da, isto fantastična knjiga. Kako samog sebe malo u taj flow. I onda jedna isto, mindfulness je jako bitna stvar, ono, biti prisutan, biti šofer svog dana, ono, ujutro, ne da si na autopilotu, nego da ti odlučuješ šta ćeš i kako ćeš, da ne pustiš da te život vodi. E, to je onaj Mindfulness for Dummies, to ti je ona cela serija For Dummies, i baš je fantastična knjiga, tako jednostavno napisana, tako aplikabilna, ona, mislim, stvarno tako jednostavno, to svakome preporučujem. Eto, koliko je to? 5 knjiga? Imam 5 knjiga, ja ću to dodati na spisak. Napravio sam bukvalno spisak svih knjiga koje su gosti podcasta preporučili i to stavim link u opisu, zato što ljudi stalno traže ono koje su knjige možeš da staviš i onda imamo listu koja se dopunjava. Uđite, vidite, ne morate da ih googlate, stavit ću sve, tako da ima dosta, popunio si mi listu, ono, skočila lista za 20%. Tako da full. Pivo se bliži. Da. Pivo se bliži. Sad, prešli smo dosta tema, ali imaš nešto što te nisam pitao, a volao bi da podeliš, možda smo nešto preskočili, neka jaka poruka za kraj, bilo ih je dosta, ali ako hoćeš sad da napraviš pointu, evo je. To smo sad zeznuo, jer tako ja završavam svaki moj LinkedIn live, ono, the golden nugget of wisdom. Ako te nešto nisam pitao, eto ti sad, the stage is yours. Pa jednu stvar koju, eto, ja uvek kažem na većini intervjua, kad te na kraju pitaju, ajde, kaži nešto, e sad morat ćeš mi pomoći da prevedemo. Znači, ja uvek kažem svima, stay humble, kako je, znači, ostani humble. Pa nije ono kao što, čekajte, ono, Steve Jobsa, ostani gladan, ne. Ne, to nije gladan. Humble je ono, znaš, jako brzo, pogotovo kad ti dobro ide u biznisu, možeš malo da poletiš. Ono, stay... Pa prizeman, ne? Prizeman, da, stay humble, ono, jer nisi sve naučio, ne znaš sve, nisi ono King Midas pa da sve što dotakneš je zlato, brzo ti se može, mislim to ti isto kao u auto, kad sedneš u auto, ako ti nemaš taj neki respekt do puta, do ostalih koji voze, a brzo ti se može nešto desiti, kad ti ono poletiš pa niko meni ništa ne može. Znači stay humble, druga stvar je be grateful, znači budi zahvalan, jer pogotovo preduzetnici jako znamo biti samokritični i vidjeti sve šta ne valja, a opet svaki dan su po neki mali, neki pobedice, ali nikako si ne uzmemo vreme da bi malo proslavili te male pobede, da bi bili, i sve se samo nešto trčimo za nečim, ali budi zahvalan i ono što imaš sada. Ali tu preporučuš na dnevnih zahvalnosti? Da, može. Može, mislim, to je isto jedna od stvari u onoj moje celodnevnoj rutini, jer je par nekih rutinica i znači na kraju dana ono kao celebrate the win of the day i onda fail fast, fail forward, znači skontaj da failovanje nije ništa loše, uzmi ga za ono što je, lekcije i rast i što pre osvoje taj zdrav odnos do failovanja, a to brže će napredovati kao uspesima. Eto, to je. To je jaka poruka za kraj. Stavit ćemo gdje ljudi mogu, ako želite, kontaktiraju LinkedIn? Najbolje LinkedIn, to je najlakše. I kažem, ova uspesne priče. Stavit ćemo to u opis ovoga, tako da u opisu imate Mihin link za LinkedIn, imate uspješne priče, stavit ću listu knjiga koje je preporučio, tako da ono, hvala ti što si bio gost. Evo, imaš jedan aplauz sada, spremi se. Hvala, hvala. Tu je aplauz, odlična priča, mislim još je ekskluziva jer na srpskom nisam nešto video da si se pojavljivo, tek sad si krenuo da kažem. Većina podcasta, svi podcasta su na engleskom, tako da je ono neki vid ekskluzive. Hvala ti što si podelio to i što si bio gost Biznis Priča, a sada možemo da vidimo i to pivo. Da, to se baš radujem sad, da probamo neko dobre pivce. Ja volim ove kraft pivare, tako da ajde da vidimo šta imaju tu kod tebe. Inače, eto, hvala i mislim, baš na lep način vodiš ovo, tako da svaka ti čast, ono, baš razgovor, ono da zaboraviš da su tu kamere, da je tu mikrofon i samo prepusti se u priču, tako da je to izletelo i po nekih tih par reči koje možda bip treba staviti. Pa ne, treba, kažem, opuštene priče, tako da kao da je uz pivo, nije ono klasičan intervju, bla, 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 tako da, ljudi, vidimo se u narednoj epizodi, imate sve link u opisu profila, uživajte.